Dobar dan, srdačan pozdrav. Otvaram 4. sjednicu Gradskog vijeća grada Đakova. Pozdravljam prisutne vijećnike, pozdravljam gradonačelnika i njegove zamjenike, direktore gradskih tvrtki, ravnatelje gradskih ustanova, pozdravljam i medije, prisutne medije. U materijalima uz dnevni red dobili ste još nekoliko priloga, to su rješenja o imenovanjima u skupštine, pojedinih da sada ne čitam društava, imate u materijalima, i odgovore na vijećnička pitanja. Također na ulasku ovdje u vijećnicu dobili ste materijale gdje su rađene nekakve korekcije, ali to ćemo elaborirati kako dođe na dnevni red. Sada bih molio stručne službe da izvrše prozivku. Avo Cindrić. Ovdje. Robert Mastorović, Sanja Bježančević, Mihaela Topić, Josip Tomičić, Branko Polak, Domagoj Perlić, Željko Miličević, Marin Hrastović, Darko Čališ, Ivica Slišković, Franjo Milković, Zoran Vinković, Goran Soldo, Ivan Drobina, Željka Begić-Šimović, Ankica Mandić, Ljiljana Pološki-Jurjević, Florija Nebenhar, Mari Omanić, Danko Kočiš, 21. vijećnici. Prisutni su svi vijećnici i vijeće može donositi pravovaljane odluke. Dobili ste u materijalima dnevni red, imali prijedloga izmjena i dopuna. Ima, izvolite, gospodine Vinković. Gospodine predsjedniče, gospodine gradonačelniče, prisutni. Evo ovdje smo radi demokracije. I da prije svega radi zaštite te demokracije i radi svega onoga što ona predstavlja, pročitat ću ovaj jedan kratak dio i neću vam previše oduzimati vrijeme. Ovdje je zapisnika i smatram da upravo radi te demokracije smo ovdje svi vijećnici, a podsjetit ću i gradonačelnika koji se na prošloj sjednici vijeća osvrnuo na stav oporbe i rekao da to nije bio predmet razgovora na sastanku i da je očekivao dogovor oko mjesta u odborima, a budući da do tog nije došlo, da će se ti pregovori nastaviti. I ono što ne piše ovdje u ovome zapisniku, spomenut je rok nekih od 10 dana. Spomenut je rok od 10 dana. Do tog sastanka sa opozicijom, dakle sa stvarnom opozicijom ovdje u gradu Đakovu, ili je to i vidljivo iz ovog zapisnika, da se gotovo sve odluke donose jednoglasno kada opozicija napusti ovu gradsku vijećnicu. I upravo radi zaštite te demokracije mi ne možemo, dakle, sve dok se taj slučaj ne riješi i ono što je opravdano, dakle, i ono što zahtijevamo, da opozicija ima svog potpredsjednika vijeća, da ima članove odbora gradskog vijeća, da to se ne može napraviti bez vladajuće stranke, bez HDZ-a, koji je većina u ovom gradskom vijeću, i da jednostavno ne možemo sudjelovati u radu takvog gradskog vijeća koje nije stalo do demokracije. Demokracija je između ostalog i ovaj 95% prepisani proračun. Demokracija je i Strossmayerov trg, i Preradovićeva, i Pavićeva, i tako dalje, i tako dalje. Demokracija je i to da se pronalaze, dakle, i nova mjesta, samo da ne bude kao što je to bilo u 16 godina, pa stavljamo klizalište na Strossmayerov trg, stavljamo božićni sajam na trg i tako dalje i tako dalje. I zbog toga, prije svega, radi zaštite demokracije u ovom gradu, vijećnici koji se slažu sa mnom i kojima je stalo do demokracije, ne mogu sudjelovati u radu ovog gradskog vijeća sve dok većina ne shvati da bez prava manjine nema demokracije.
I zbog toga vas ja pozivam, gospodine gradonačelniče, kao i budući ste i predsjednik HDZ-a, da evo nakon ovih božićnih, novogodišnjih blagdana, a svima vama želim sretan Božić i svim građanima, želim vam puno uspjeha u novoj godini, bez obzira i na ovaj lex šerif i tako dalje, smatram da demokracija mora saživjeti u ovom gradskom vijeću i da je to bilo tako 16 godina. Mi želimo, dakle, konzumirati tu demokraciju, ne ulazim u to što je bilo 16 godina, da li je netko želio ili ne konzumirati demokraciju, ali ja kao čovjek, kao građanin ovog grada, želim konzumirati demokraciju. I vi ste taj koji imate tu odgovornost da razriješite ovaj gordijev čvor i da prije svega dopustite demokraciji da uđe u gradsku vijećnicu. Evo toliko. Dakle, pozivam vijećnike kojima je stalo do demokracije da jednostavno napuste sjednicu gradskog vijeća. Hvala. Evo kratak odgovor gradonačelnika. Došli ste se potpisati po 400 kuna i odlazite, a? Mi se odličemo to. Ja prava na tu naknadu nemam, a ja bih vas zamolio da budete malo kulturni. A ja bih vas molio da sad, da čujete odgovor kad ste već prozvali gradonačelnika Bartoliko. Ali možete samo odgovor na ovu opasku, jer ovo je vrlo, vrlo nezgodna opaska. Ja molim ovo gradsko vijeće, što se tiče mene, što se tiče HNS-a, da se kompletno naknada 400 kuna mi ne treba. Uopće ukine da meni uopće naknadu ne sadam. Tako da u biti da ne bude alibi ovo 400 kuna ili nekakve naknada. Naknada gradskom vijeću u biti želim raditi volonterski, jer sam tri mandata odradila volonterski u mjesnim odborima kao predsjednica. Šta je razlika među predsjednice mjesnog odbora ili krije u gradskom vijeću? Nema razlike, tamo je neplaćeno, želim i ovo da bude neplaćeno. Samo opaska na ovo vrlo ružnu izjavu. Ja predlažem doniranje u humanitarne svrhe, tako će se svrha postići. A molim vas, sada saslušajte gospodine Vinkoviću, prozvali ste ga. Evo toliko bar demokracije. Da, nema problema, evo. Sam dok svi zauzmu svoje pozicije, pa će... Evo kratko, gradonačelniče, nemate za koga, ali evo. Da, na početku ove sjednice gradskog vijeća pozdravljam i ja i predsjednika gradskog vijeća sa izabranim dopredsjednicima, moje zamjenik gospodina Galeša, gospodina Francema, sve vijećnike u gradskom vijeću, prisutne predstavnike medija, te vodeće ljude gradskih tvrtki i gradskih ustanova. Evo, žao mi je što nema onih koji su mi sad postavili pitanje, osvrnuli se malo što sam rekao prošli puta, pa evo ne smatram shodnim ni da odgovaram, obzirom da nema ih ovdje. Samo ću kratko reći, ne smatram da smo ovdje radi demokracije, nego da smo ovdje prvenstveno radi interesa naših građana, onih koji su nas izabrali. Mislim da to je na prvom mjestu, naravno bitna i demokracija, ali na prvom mjestu uvijek stavljam interes građana grada Đakova. Zadnji put sam rekao da razgovori će se nastaviti, meni je žao što niko zapravo te razgovore nije inicirao. Ja sam smatrao da oni koji smatraju da trebamo nastaviti razgovore, da je na njima da iniciraju početak tih razgovora, to se nije dogodilo i mislim, što se mene tiče sve jasno. Evo, opet kažem, žao mi je što će opet gradsko vijeće, neće u punom sastavu, zasjedati, raspravljati, odlučivati ovako bitnim stvarima koje su danas pred nama, no evo, Bože moj, što je tu je. Hvala. Evo kratko istupanje i gospodina Majstorovića, potpredsjednika vijeća, i onda gospodin Drobina, prije nego krenemo dalje. E, dobar dan, dobro jutro svima. Pa malo mi je ovo nevjerojatno, moram priznat. Naime, hoću reći, sigurno ako se 100 put govori jedna ta ista stvar, da neće postati istina, jel? Znači, nekakvi pamfleti ili nekakve pričanja o demokraciji s jedne strane
Međutim, nisam vidio ni prošli puta, a pogotovo ni sad kad su predstavnici pod navodnicima stvarne oporbe istupili vamo da su dali papir gdje su potpisani 7 vijećnika sa zahtjevom za razrješenje potpredsjednika, jednako tako nisu odmah u produžetku stavili drugi papir sa prijedlogom njihovog potpredsjednika vijeća. Prema tome, to je demokracija. Ja sad nemam pojma, ja sam možda početnik politički, odnosno sigurno jesam velikim dijelom. Međutim, ovo je potpuna izdaja vlastitih birača. Postaje izdaja vlastitih birača i jedno neozbiljno ponašanje, ajmo reći, osoba koji imaju nekakav politički background, koji nema, odnosno bolje rečeno, nekakvo iskustvo, govorit, budit niske strasti, a pritome ne konzumira demokraciju u smislu stavljam predlog taj da se neko razriješi, odnosno stavljam predlog drugi da se neko imenuje. I mi glasamo svi, pa ćemo vidjeti ko je za, ko je protiv. Znači, do tog akta nije došlo, do demokracije ovdje nije došlo, ne zaslugom nas koji smo u nekoj vladajućoj koaliciji, nego upravo grupe opozicijskih vijećnika, čije ponašanje smatram potpuno neozbiljnim. Hvala lijepa, gospodin Rovina. Poštovani predsjedniče gradskog vijeća, gospodine gradonačelnici, zamjenici, svi vijećnici i vijećnice i poštovani mediji. Prvo, dužan sam malo objasniti zašto sam ja ostao. S obzirom da sam i ja bio jedan od potpisnika zahtjeva za promjene odluke osoba u odborima. HDSSB je na svojem zadnjem povjerenstvu, to je bilo 11. ovog mjeseca, odlučio da ja kao jedini predstavnik HDSSB-a sudjelujem u radu gradskog vijeća, a iz pozicije mjesnog odbora Ivanovci, isto mjesni odbor je odlučio da ja budem na sjednicama gradskog vijeća. To je to. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Nakon ovoga odlaska utvrđujem da je u vijećnici nazočno 16 vijećnika i vijećnica i da vijeće može donositi i dalje pravovaljane odluke. Prelazimo na dnevni red kojeg se još nismo dotakli. Imali zahtjeva za dopunama ili izmjenama dnevnog reda? Nema. Dajemo ovakav dnevni red na glasovanje. Tko je za? Protiv? Utvrđujem jednoglasno je prihvaćen dnevni red. Prva točka dnevnog reda je aktualni sat, pitanja i prijedlozi, pa molim prijave. Do sada prijavljeni Danko Kotiš, Sanja Bježančević, Robert Majstorović, Marin Hrastović i Josip Tomičić. Ima li još? Nema. Ako se ko u međuvremenu javi, prihvatit ćemo prijavu. Gospodine Kotiš, izvolite. Poštovani predsjedniče, zamjenici, gradonačelniče, zamjenici gradonačelnika, poštovani gosti, kolegice i kolege, poštovani mediji. Ovako, jedan prijedlog imam vezano za uslugu parkiranja u gradu. Naime, svakog petka, svaki mjesec se događa akcija dobrovoljnog krvi u našem gradskom društvu Crvenog križa. Pa u nekim gradovima to postoji već, mislim da kod nas nema, da svi koji su dali 50 ili više puta darivali krv, da im se omogući besplatno parkiranje na području grada Đakova. Kao jedna zahvala za svako darivanje jedan život, pa onda to je 50 života, mislim da dužni smo tako šta. To je jedan jako mali dio, nije to velik broj takvih darivatelja, a upravo s time mislim da ćemo i poticati dodatno povećanje količine ljudi koje će darivati krv, tako da bi povećali jednostavno tu svoju aktivnost. Hvala. Hvala. Odgovor, gradonačelnik. Dobro, nije odgovor, nije bilo ni pitanje, više je bilo prijedlog, pa ja ću se samo kratko nadovezati. Inicijativa već postoji slična, kad je bio, čini mi se, prije jedno mjesec dana, prijem za redovite davatelje krvi za 50, 100, to je već kako ide. Onda su i predstavnici Crvenog križa išli sa sličnom inicijativom. Znam da trenutno postoji od Univerzala akcija
da onaj dan kad se daje krv, da postoji za taj dan besplatan parking, s obzirom da mislim da nije preznačajan broj takvih koji imaju 50 i više davanja, da to možda univerzalu ne bi bio prevelik teret, ali o tome još može rano pričati, jer smo na, mislim, na prvoj i na drugoj sjednici gradskog vijeća bili najavili da univerzal će ići u zapravo malo radikalniju izmjenu sustava, na sustava naplate parkinga, i kad to bude rađeno, naravno da će se uzeti u obzir i mogućnost da se više mnogostrukim davateljima krvi omogući besplatno parkiranje. Evo. Hvala. Sanja Bježančević, izvolite. Lijep pozdrav svima. Moje pitanje je za gradonačelnika. Nas u SDP-u zanima koliko, odnosno koliku korist u materijalnom, odnosno novčanom smislu ima grad Đakovo kao jedinica lokalne samouprave, na čijem području, odnosno na području čijih katastarskih općina se državno poljoprivredno zemljište daje u najam, odnosno koliko sredstava od onoga što jedinica lokalne samouprave dobije uistinu ide na, da tako kažem, trošenje u mjestima određenih mjesnih odbora, odnosno katastarskih općina, i što će se i hoće li se išta promijeniti po pitanju toga. Znamo da naši mjesni odbori niti imaju žiro račune i da ne nabrajam dalje, nemaju zapravo apsolutno nikakvu samostalnost. Hvala. Hvala. Odgovor gradonačelnika. Hvala. Sredstva prikupljena od zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta zapravo su namjenska sredstva koja se i namjera da se vrate poljoprivredi. Točno sad ne znam, ne mogu dati informaciju koliko je vraćeno zaista sredstava u poljoprivredu. Kažemo, poljoprivreda preširok je izraz. Može se naravno to izvući podaci koliko je uloženo na područje kojeg mjesnog odbora. Evo, predlažem da i to za neku iduću sjednicu pripremimo materijale. Ono što znam sigurno u zadnjih, evo, 6 mjeseci kad sam ja ovdje, da smo sad jesenas imali akcije posipanja poljskih puteva, izravnavanja poljskih puteva, mislim, reakcije su više nego pozitivne od stanovnika prigradskih naselja, naravno poljoprivrednih proizvođača. Mogu jedno reći da ćemo istim, ako ne jačim tempom, nastaviti u buduće. A kažem, za točne podatke ne mogu ih sad reći, pa evo predlažem da gradske službe će pripremiti za iduću sjednicu. Znači za sljedeću sjednicu pisani odgovor. Može, Robert Majstorović. Evo, Robert Majstorović. Evo, pozdrav svima još jednom. Moje pitanje, a u stvari je dijelom i komentar, odnosno, evo, molim gradonačelnika da razmisli o tome i o nekim potezima i postupcima u tom smjeru više, možda to više pravi izraz nego samo pitanje. Naime, ukazati na potpuni nered i potpuni kaos u prostoru sportske dvorane Đakovo. Znači, ja kao neka osoba iz tog sportskog miljeja, ima nas tu još u vijeću, kolega Perlić, kolega Omazić, vjerujem da se mogu složiti dijelom s ovim što ću izreći. Znači, potpuni nered očituje se u organizacijskom, higijenskom, a ono što me najviše zabrinjava u sigurnosnom smislu. Znači, ja u stvari, ovo je premalo vremena, ja bi čak skoro i točku dnevnog reda posvetio problematici sportske dvorane, jer nekakva ustajala močvara, ajmo tako reći, organizacijska i kako god hoćete to nazvat, pomalo doživljava svoj nekakav krešendo, jel sad u ovim, pogotovo ovim nekim predbožićnim danima kad treba ići božićni turnir, kad će biti masa ljudi tamo. Jednostavno, ne znam odakle da krenem, ali ću ukratko samo pokušati nekako sažeti. Ja vjerujem čak i da ovoj vijećnici postoji jedno pola ljudi koji imaju ključeve od dvorane, da ne kažem pola Đakova. U sportsku dvoranu se ulazi ko god hoće, kako god hoće, na koja vrata god hoće. Ja osobno sam u sportskoj dvorani, ajmo reći, našo sumljive grupe ljudi, nisam siguran da li su konzumirali razna sredstva, ali ajde, recimo da to ostane ovako samo izrečeno. Nebrojeno puta sam našao na otvorena vrata, ko ih je otvorio, ko je došao, ko je zatvorio, znači to je što se tiče nekog jednog dijela sigurnosnog aspekta. Drugi dio, znači, sama, zanima me i evo,
apeliram da se napravi sigurnosna evaluacija, znači opreme u dvorani. Koševi su, ja sam iz košarkaškog miljeja, Jan je prije nekog vremena čak i pao, prije ima već sad doduše jednu godinu, dvije dana. Pomoćni koševi se drže kao ono što se kaže babin zub. Sad, jedan koš, svako malo gledamo, evo kolega Perlić će se vjerojatno složiti, ovaj, oni ne mogu nakon nas započeti trening, jer se ovo ne može dići, pada, spušta se, ovo ono. Znači, ja ne znam kako nekog sve ovo vrijeme uopće nije briga za sve to. Meni je to potpuno nevjerojatno s obzirom na broj djece i na broj mladih koji dolaze tamo, znači, prakticirati slobodne aktivnosti, sport. Znači, mislim da je situacija krajnje, krajnje dramatična i mi smo na neki način, ono, ko magare, naučiš na batine pa ti nekako to postane normalno. Međutim, ta situacija nije normalna. Druga stvar, znači, što se tiče higijenskog aspekta, ja sam obišao više manje sve dvorane u regiji, ja rekao bi čak i šire, u nekim dvoranama možete apoteku otvoriti. U našoj dvorani koja nije previše stara, je ono, ja stojim, da se razumije, ne namjeravam apostrofirati službu održavanja tamo u smislu da se ljude sad, nego jednostavno nema im ko reći, nema ko ukazati na to. Ne postoji nikakvi, odnosno ja mislim da ne postoji nikakvi pravilnik o održavanju, o spremanju, o dezinfekciji, o kako god hoćete. Znači, ne postoji ništa. Znači, u nekakav prostor tamo u dvorane sanitarni vjerojatno dobijete tri tetanusa sa čim uđete. Svako koji je bio tamo jedan put, znači o čemu je riječ. I treća stvar što je po meni jednako bitna, je u organizacijskom smislu. Znači, prostor dvorane zauzima ko kako hoće. U nekom vremenskom, kad govorim u nekom vremenskom kontekstu, unatrag jednu, pa godinu, dvije dana. Šta hoću reći, CITO, znači ljudi koji rade u CITO, zatrpani su sa svojim fajlovima, sa svojim papirima, ljudi nemaju gdje odložiti zato što je zajednički prostor, ne znam na koji način, otet valjda. Znači, zajednički prostor je postoje unutar dvorane, koristile su ga razne udruge, koristile su ga zajednica sportskih udruga za svoje skupštine, za svoje edukacije, za svoje seminare, koristili su ga članovi zajednice sportskih udruga, znači za svoje događaje u nedostatku svog prostora. Koristilo ga je nogometno središte za svoje seminare, za svoje edukacije. Koristili su ga razno razne udruge. Sad je to promijenjena brava i to je oteto, valjda, šta ja znam. Znači, htio bi saznat kojim rješenjem, s kojim datumom je kad koji prostor dodijeljen, kad je taj prostor dodijeljen kome. To i apelirao bi, jednako tako mogu povezati sa sigurnosnim aspektom, znači nužni izlaz iz dvorane koji postoji na tribinama je zaključan, znači ne postoji. Ja ne želim riskirati da grad Đakovo ono plati prvo kaznu, a drugo još užasnije je da se desi nekakav događaj dole i da ljudi koji su na tribinama gore ne mogu jednostavno se evakuirati van. Ja ne znam o čemu mi pričamo onda dalje. Jel? Znači, elementarne stvari ne funkcioniraju u dvorani. Evo, apeliram da, ja možda, emotivno sam možda nastupam zato što sam vezan u taj milje i svakodnevno sam tamo i neke stvari su mi ono doista dozlogradile. Evo, pa apeliram u tom smjeru da se promptno napravi ovaj, neka promjena i rado ćemo sudjelovati u svim idejama, u realizacijama, pri pomoći, savjetima. Evo, to bi bilo ne pitanje, nego onako jedna problematika ovako iznešena. Nadam se nećete zamjeriti. Hvala. Malo duže elaboriranje, ali s obzirom na broj prijavljenih... Nećemo zamjeriti. Nećemo zamjeriti. Problematika gradske športsko-nastavne dvorane i njenog održavanja, investicijskog održavanja, raspolaganja prostorima i svega nabrojanog što je bilo u vašem izlaganju, možda proizlazi iz toga što grad Đakovo nikad zapravo na kvalitetan način nije riješio, a neću još problem, neću ću pitanje gradske tvrtke CITO, odnosno CITO poduzetnički centar DOO. Nažalost, ta gradska tvrtka uvijek je nekako bila kao neželjeno dijete. A mislim da neću pogriješiti ako se tako izrazim. Razgovarali jesmo dosta o tome i bit će u idućim točkama današnje sjednice gradskog vijeća i neke ideje kako pristupiti tom pitanju na način da budemo u buduće efikasniji i bolji. Mogu misliti kako je stanje u dvorani. Nisam tako često kao kolege iz košarkaškog, rukometnog, odbojkaškog kluba u dvorani. Naravno, i djeca iz osnovnih škola Vladimira Nazora i Ivana Gorana Kovačića tamo izvode i nastavu tjelesnog odgoja. Tako da vjerujem da je, mislim, znam da je problem u dvorani postoji, a da je opasan i ozbiljan, u to sam uvjeren.
I to je jedna od stvari koje ćemo morati rješavati odmah zapravo početkom iduće godine. Nije tajna, imamo tamo taj problem koji jednostavno moramo početi rješavati. Evo, hvala. Hvala. Gospodin Marin Krastavić. Lijep pozdrav svima, gradonačelniku, zamjenicima, direktorima, predstavnicima, medijima, ostalim kolegama i kolegicama. Moje pitanje glasi, svjedoci znamo da je bivši direktor gradske firme Vodovod uz podršku bivšeg gradonačelnika, ujedno predsjednika skupštine tog društva, kupio za gotov novac poslovni prostor tamo u takozvanoj industrijskoj zoni, a također svjedoci smo da ta ista firma je to napravila kao da bi se preselili u taj prostor, a još uvijek se nalaze u starom prostoru, a ovaj stoji prazan, pa molim odgovor što se namjerava učiniti po tom pitanju. Hvala. Odgovor, gradonačelnik. Pa mogu i ja, ali obzirom da je pitanje onako baš specifično za problematiku Đakovačkog vodovoda, tu nam je i direktor Ivan Kočić, pa može i on možda koju riječ. Ja ću, koliko sam upoznat, obzirom da sam i predsjednik skupštine vodovoda i naravno kao gradonačelnik, briga me što se događa sa gradskom imovinom, samim time i sa gradskim tvrtkama. Znam da je vodovod u prvoj polovici ove godine kupio poslovni prostor gore na našoj industrijskoj zoni, prostore bivše Energe. Znam da su tamo veliki novci uloženi, vodovod ih je kupio iz njihovih vlastitih tekućih sredstava. Mislim, evo, direktor će, vjerujem, malo podrobnije o tome, jer više upućen, tomu je svakodnevni posao. Moje mišljenje da možda nije bilo pravo vrijeme za tako neku investiciju gdje ćemo se istrošiti suhih novaca, a pred vodovodom su velike investicije koje baš zahtijevaju novaca u vidu vlastitog učešća u ogromnim investicijama. Potpisali smo ugovor o aglomeraciji, o sufinanciranju, od ukupno nekih 260 milijuna kuna, vodovod mora sudjelovati sa svojih 8 milijuna kuna. Oni, koliko ja znam, nemaju, nažalost do prije par mjeseci imali su na računu 4,5 milijuna kuna, sad ih više nemaju. A kako će ih namaknuti, svima je jasno koje su opcije. Evo, ali direktor će možda i podrobnije o same nekretnine, o stanju nekretnine i koji su daljni koraci. Direktore, izvolite. Hvala lijepo. Pozdravljam sve prisutne. Evo, prvi put za ovom govornicom, pa malo, neću reći trema, ali nema treme. Da, zamislit ćemo tako nešto. Pa, što se tiče tog prostora gore u industrijskoj zoni, odnosno bivšeg poslovnog kruga Energe, to je sad jedno moje mišljenje, sad nije neka odluka, ali evo, mišljenja sam da mi nemamo razloga uopće tamo seliti. To je ovako jedna, ajmo reći, predodluka. Nije odluka, ali naravno konzultirat ćemo se sa gradom, sa poglavarstvom, pa ćemo donijeti neku odluku oko toga. Ja bi najrađe volio da se nađe kupac i da mi to prodamo, da ne moramo dizati kredit. Što se tiče ovo što je gradonačelnik rekao za aglomeraciju, treba 8 miliona. Dakle, to je ogroman novac koji ćemo morati imati, a utrošio se, nažalost, na jednu nekretninu koja nam donosi sad trenutno samo trošak. Konkretno, 5000 kuna svaki mjesec plaćamo komunalnu naknadu, što je po obvezi grada, ali tako što se mora naplatiti, tako da samo to, a još sve ostalo, mislim, a da ne pričamo o nekim budućim troškovima, ne znam, hladnog pogona, grijanja, svega, struje, koji mislim da će tamo biti višestruko veći nego u ovom prostoru gdje smo sada. Još jedno moje mišljenje, sad kažem, tamo još postoji dio prostora koji koristi HEP plin, Tobral, i imamo tamo još dio prostora koje koriste političke stranke. Evo sad ja molim ili apeliram, ne znam, ako se može shodno pronaći neki prostor političkim strankama, recimo konkretno za početak, da se izmjeste u neki možda adekvatniji prostor, nama bi bilo super da možemo zaposjetiti taj prostor koji sad oni trenutno koriste, iz razloga što pokretanjem same aglomeracije smo dužni stvoriti prostor za projektni tim, odnosno za voditelja tima i njegov kompletni tim, a mi smo s prostorom trenutno malo
malo tanki, tako da evo, to je još jedan razlog da idemo malo razmisliti o tome. Evo, hvala lijepo. Dobro, evo, još i također moram napomenuti isto da je taj objekt energije dosta devastiran, tako da ulaganje u taj objekt po predračunu nekom potroškovniku je tu nekih milijon i nešta kuna. Mojom nekom procjenom je to 2 i nešto, možda čak i 3. Tako da, totalno na kraju neisplativa investicija. Hvala lijepo. Hvala lijepa, Josip Tomičić. To je demokracija. Dobar dan, pozdrav svima nazočnima, pa i onima koji nisu nazočni zbog manjka demokracije, očito ne shvaćaju da je demokratski biti i u oporbi. Moje pitanje se nadovezuje na pitanje koje sam postavio prošli puta u vezi naplate zakupa poljoprivrednog zemljišta. Gospodin Troha nas informirao da iako nije gradska obaveza da grad nastoji voditi evidenciju ko je uplatio, koliko, pa po nekakvim informacijama do 1.12. je po toj osnovi gradu sjelo približno 1 milijun kuna. Pa me zanima sa stanjem 31.12. da nam se priredi pismeno za sljedeću sjednicu koliko je tog novca prikupljeno, a koliko je trebalo biti prikupljeno i ako se može i detaljnije evidentirati ko su ti koji ne plaćaju, ne radi bilo kakve javne prozivke, nego da ih se može obavijestiti i da grad može, znači, s nekakvim opomenama probati to ubrzati, jer vrlo uskoro ide novi zakon o poljoprivrednom zemljištu koji, po kojem će grad opet preuzeti tu naplatu i bit će zakonski prisiljen naplaćivati te stavke. Evo, hvala. Hvala lijepo. Evo, kratko, iako nema odgovora. A konkretno. Nema, da li, evo, 31.12. zapravo je u biti zgoda da se podvuče crta i da onda možemo na godišnjoj razini dati tako izvješće u formi odgovora na vijećničko pitanje. Hvala. S obzirom da nema više prijavljenih za pitanja i prijedloge, zaključujem prvu točku, odnosno drugu točku. Prva, ispričavam se. Prelazimo na drugu točku, to je usvajanje zapisnika 3. sjednice Gradskog vijeća grada Đakova. Zapisnik ste dobili u materijalima, imali po ovom zapisniku kakvih možda sugestija, ispravaka. Ako nema, dajem na glasovanje. Tko je za ovakav zapisnik? Protiv? Jednoglasno, utvrđujem jednoglasno. Prihvaćen. Treća točka dnevnog reda je prijedlog rebalansa proračuna svih planova, programa koji idu uz to. Znači, po ovoj točci koja ima 8 podtočaka, objedinjena je rasprava, ali je glasovanje pojedinačno po svakoj od ovih podtočaka. Molim prijave za raspravu prije nego što gradonačelnik da kratko obrazloženje. Gradonačelniče, izvolite. Mogu se prijaviti poslije. Mogu. Može se i poslije prijaviti. Treća točka koja ima gro pod točaka, pod A, B, C, pa sve do GH, čini mi se, odnosi se na rebalans proračuna grada Đakova za ovu godinu. Na samom kraju smo zapravo godine, još je ostalo nekakvih 10 dana i sad je pravo vrijeme da odradimo ovako nešto. Kad sam bio i stupio na dužnost, jedno od pitanja je bilo, čini mi se ovdje na sjednicama gradskog vijeća, upućeno i na nekim medijskim istupima, planiram li odmah ići sa rebalansom proračuna i što mislimo sa tim dijelom. I tad sam jasno rekao da zapravo proračun nisam ga slagao ja, nije ga slagala ova garnitura, no planiramo ga izvršavati u skladu s time kako je planirani. Jedino da ćemo pristupiti rebalansu ako budemo morali iz tehničkih razloga. Tehnički razlog, znači ako negdje
neku stavku malo probijemo, negdje vidimo da, nije, da nisu izvršenja značajna, da ćemo u tom slučaju rebalansirati. I toga ima ovdje, no zapravo prvenstveni razlog zašto se ide u rebalans proračuna za ovu godinu je nalaz državne revizije koja je bila 2016. godine u gradu Đakovu, gdje je utvrđeno da naš proračun nije usklađen svojim formom i sadržajem sa zakonom o proračunu i sa onom uredbom o proračunskim klasifikacijama i ostalom zakonom predviđenom pravilnicima. Tad je državna revizija dala također i opaske da neke stvari u proračunu su se knjižile na pogrešna, na pogrešna konta, da se ne vide jasno izvori svih proračunskih prihoda, da u proračunu uopće nisu uračunati vlastiti prihodi proračunskih korisnika, znači naših ustanova, 4 ustanove, muzej, vrtić, gradska knjižnica, čitaonica, te centar za kulturu i još, još neki sitni detalji. Zapravo ovim rebalansom ispravljamo sve ono što nije valjalo, na što je državna revizija upozorila i očekujemo kad državna revizija bude idući puta dolazila da će nam staviti plus u onu kolonu gdje gdje stoji jesmo li postupili po nalazima revizije, jesmo li ispravili nepravilnosti. Oko ovog rebalansa, da, možemo možda reći da smo i bespotrebno potrošili nekog vremena, možda i jesmo, možda i nismo, no evo, mi ga predlažemo kakav je, on je u ovom trenutku u znatnoj mjeri usklađeniji, sad kažem, sa zakonom o proračunu i svim ostalim pravilnicima. Ako malo pogledamo i brojke, iako to nije ključna stvar, nije najbitnija stvar ovog rebalansa, planirani proračun za 2017. godinu bio je planiran na skoro 80 milijuna kuna, mi ga ovime sada smanjujemo na 72 milijuna kuna. Ali opet kažem, to je zapravo manje bitna stvar. Mi smo ga mogli ostaviti na 80, mogli smo ga spustiti na 65, mogli smo ga spustiti na 60, to ne bi u bitnome ništa promijenilo. Ako pogledamo informaciju o izvršenju proračuna za ovu godinu, gdje je, dobro, nisam vadio danas, ali informacija od prekjučer da je, znači, grad Đakovo od planiranih skoro 80 milijuna kuna uprihodovao samo 55 milijuna kuna prihoda. Ako nema prihoda, nema se čega proračun ni izvršavati. Tako da opet kažem, manje bitna je ta informacija da smo smanjili proračun sa 80 na 72 milijuna kuna. Mi smo ga mogli ostaviti kakav je bio, mogli smo ga spustiti na 60. Ništa se u bitnome ne bi mijenjalo, jer mi svega smo 55 milijuna kuna do prije dan dva uprihodovali u proračunu grada Đakova. Ima još 10 dana do kraja godine, ali možda možemo očekivati izvršenje na razini ispod 60 milijuna kuna. Ali i bit će naravno na idućim sjednicama gradskog vijeća i kad bude izvješće o izvršenju proračuna, tad će detaljne informacije sve biti poznate. Neke stavke su se, kažem opet, sitno korigirale gore-dolje, ali u pravilu nema drastičnijih promjena, radikalnijih, manje više proračun i zacrtana izvršenja su bilo onako kakva su i planirana. Naravno, u skladu s time predložene su izmjene iz svih ovih programa i izvršenja, tako da kompletno je sve ovdje u materijalima. Hvala. Hvala lijepo. Prije rasprave samo ću napomenuti da su odbori za financije i gospodarstvo i za statutarno pravna pitanja održale zajedničku sjednicu po ovim podtočkama, donijeli su, znači, pozitivna mišljenja o svim, s tim da se u podtočkom B izmjeni dopuna plana razvojnih programa mijenja zadnja rečenica, kaže, stupa na snagu danom donošenja, primjenjivat će se od 1.1.2017. s obzirom da zakon priječi retroaktivnu primjenu, umjesto toga dodaju se riječi imaju se objaviti u službenom glasniku grada Đakova, pa evo pozivam predlagatelja samo da se očituje prihvaća li tu sugestiju promjenu, koja je tehničke naravi. Prihvaća da tehničke naravi, ima još jedna promjena tehničke naravi koju sam ja zaboravio. U popratnom materijalu izmjene i dopune projekcije proračuna grada Đakova za 2017. 18. 19. godinu. Također potkrala se greška u trećem stupcu slijeva gdje se navode ovi indeksi u materijalima koji su išli uz poziv za gradsko vijeće. Krivo su bili izraženi indeksi. To smo na sjednici odbora za financije i gospodarstvo primijetili i izmijenili i to ste dobili u materijalima koji su uručeni netom prije početka sjednice. Hvala lijepa. Otvaram raspravu.
gospodin Ivan Drobina. Prvi se javio, izvolite. Poštovani predsjedniče, gradonačelnici, zamjenici. Evo, moja opaska se odnosi na izmjenu i dopunu programa građenja objekata i uređenja komunalne infrastrukture grada Đakova za 2017. godinu. Tu je predviđeno 400.000 kuna za izgradnju staze u Ivanovcima. I onda u razgovoru sa dogradonačelnikom Galićem i gradonačelnikom odustali smo od toga iz razloga što će ići priključci besplatno u Ivanovcima i u Kuševcu na odvodnju, pa kad bi se ove godine izgradila ta pješačka staza, morale bi se kod svakog priključka kuće rezati. Znači, rezali bi novo izgrađenu stazu. Pa ćemo onda tih 400.000 kuna pokušati ubaciti u 2019. godinu. Evo, to je to. Hvala lijepo. 2019. Hvala lijepo. Mislim da nema potrebe za odgovor, samo dogovor je postignut. Gospođica Sanja, izvolite. Hvala. Ja zapravo neću dužiti oko ovog rebalansa proračuna. Meni je jedino malo čudno da tek nakon 6 mjeseci idete u rebalans proračuna. Ono što ja zapravo mislim i što sam rekla i prije godinu dana, mislim da je tadašnji proračun bio apsolutno sramotan, mal, i zapravo zahvaljujući takvim proračunima i radu kakav smo imali zadnjih 16 godina, posebno zadnje 4 godine, smo zapravo danas tu gdje jesmo. Usporedite samo proračune Vinkovaca, Našica i tako dalje, mislim, uopće nema potrebe komentirati. Ono što mi zapravo očekujemo je da napokon grad Đakovo može uopće pričati o transparentnosti proračuna. Ne moram nabrajati ocjene koje iz godine u godinu dobivamo. Proračun nam je potpuno netransparentan. U pitanju su javni novci, novci svih građana ovog grada, i očekujemo zapravo da po tom pitanju nova gradska vlast nešto napravi. Dakle, nismo bili za ovaj proračun, tako da ne možemo niti podržati ovaj rebalans proračuna. Hvala lijepo. Nema potrebe za odgovorom. Josip Tomičić, izvolite. Pozdrav još jednom. Evo, moglo bi se dogoditi, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske, da budemo prisiljeni ići u još jedan brzinski rebalans, jer Vlada je u svom rebalansu podigla novac za odštetu od elementarnih nepogoda sa 20 milijuna kuna na 100 milijuna kuna. A budući da je u Đakovu prijavljeno puno šteta u poljoprivredi, koje su veće od 50%, i budući da smo imali veliku oluju u Širokom polju i štete na krovovima kuća, na imovini, prema nekakvim neslužbenim informacijama, Đakovu će pripasti nešto iznad 1 milijun kuna tog novca, kojeg će država uskoro proslijediti županiji, a županija gradu Đakovu, a grad Đakovo znači poljoprivrednicima i našim građanima. Pa eto, ako to bude u 2017. morat će se i to uvrstiti u proračun. Evo, nadamo se da će biti što prije. Hvala. Ima potrebe samo za malom nadopunom, naravno, ako daj Bože država proslijedi nam sredstva za obeštećenje one koji su oštećeni elementarnom nepogodom, grad Đakovo i službe će napraviti, dati sve od sebe da što brže proslijede zapravo te novce onima kojima je potrebno, ali zapravo mislim da nećemo morati ići u još jedan rebalans, ili odlukom o izvršenju proračuna propisano da ako bismo dobili neka sredstva koja nisu planirana ili ih dobijemo u iznosu višem od planiranih, možemo ih znači potrošiti do toga iznosa jednako tako bez naknadnih izmjena samog proračuna, tako da mislim da nećemo morati ići u sami rebalans, ali evo daj Bože da ti novci dođu što prije, a mi ćemo se ovdje potruditi da ih što prije proslijedimo onima koji trebaju. Hvala. Iscrpljena je rasprava, pa ćemo glasovati o trećoj točci po pod točkama. Znači, pod točka A,
tko je za rebalans proračuna grada Đakova za 2017. godinu i projekcije proračuna za 2018. i 2019. Glasujemo. Protiv. Suzdržani. 14 za. Utvrđujem da je sa 14 glasova za, 2 suzdržana prijedlog prošao. Pod točka B, izmjene i dopune plana razvojnih programa za 2017. 2018. 2019. godinu. Tko je za? 14. Protiv? Suzdržani? Utvrđujem 14 glasova 2 i 2 suzdržana. Prošao prijedlog. Pod točka C, izmjene i dopune programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture grada Đakova za 2017. godinu. Tko je za? 14. Protiv, suzdržani. Utvrđujem da je prošao prijedlog sa 14 za, 2 suzdržana. D, pod točka D, izmjena i dopuna programa razvoja poticanja poljoprivrede, gospodarstva i turizma grada Đakova za 2017. godinu. Tko je za? 14. Protiv, suzdržani. Utvrđujem, prijedlog je prošao sa 14 za, 2 suzdržana. Pod točka E, izmjene programa javnih potreba u kulturi na području grada Đakova 2017. godini. Tko je za? 14. Protiv, suzdržani. Utvrđujem 14 za, 2 suzdržana. Pod točka F, izmjene programa sufinanciranja programskih aktivnosti udruga iz područja zdravstva na području grada Đakova tijekom 2017. godine. Tko je za? 14. Protiv, suzdržani. Utvrđujem da je prijedlog prošao s 14 glasova za i 2 suzdržana. Pod točka G, izmjene programa sufinanciranja programskih aktivnosti udruga od interesa za grad Đakovo tijekom 2017. godine. Tko je za? 14. Protiv, suzdržani. Utvrđujem 14 za, 2 suzdržana. Pod točka H, izmjena programa sufinanciranja programskih aktivnosti udruga invalida i humanitarnih udruga na području grada Đakova tijekom 2017. godine. Tko je za? 14. Protiv, suzdržani. 2. Utvrđujem da je prijedlog prošao sa 14 za, 2 suzdržana. Time smo zaključili treću točku dnevnog reda. Prelazimo na četvrtu točku, a to je prijedlog proračuna i svih planova i svega što slijedi. Znači, imamo opet jednu samo sitnu pravopisnu pogrešku biti u prijedlogu proračuna. Znači, projekcija proračuna za 2019. piše 2010. treba pisati 2020. godina, pa će se to ispraviti u materijalima za službeni glasnik. Pozivam predlagatelja da obrazloži prijedlog. Hvala još jednom. Evo ga, točka 4 je pred nama. Proračun grada Đakova za 2018. godinu zajedno sa svim programima, planovima, zaključcima i odlukama što idu uz sam proračun. Dopustite mi samo na početku da ne mogu se u raspravi ne povezati rebalans 2017. i proračun 2018. jer zapravo koliko god je svaki proračun za sebe, ali on se i nadovezuje na godinu prije. Mi smo i sad u 2017. godini. Iz istog razloga što smo rebalansirali, iz glavnog razloga što smo rebalansirali proračun 2017. godinu, rekao sam da smo ga usklađivali zapravo sa zakonom. Mislim da je proračun za 2018. Još na razini više usklađenosti sa samim zakonom o proračunu, klasifikacijama i sve ono što ide. Meni je ovo prvi proračun, prvi puta predlažem proračun, a gradskim službama koji imaju već dosta utakmice u nogama sa proračunima, i ove godine zapravo prvi put na ovaj način smo ga slagali. Zato je možda i duže smo čekali sam prijedlog proračuna, zato smo možda i došli u drugu polovicu prosinca. Osobno sam to htio izbjeći, bila je neka namjera da to bude u prvoj polovici prosinca najkasnije, da ovaj tjedan pred Božić ostavimo za protokolarne i prigodne stvari, no evo, nikakvi rokovi nam zapravo nisu izmakli, još uvijek smo sasvim dovoljno vremena imamo da donesemo zapravo glavni dokument temeljem kojeg gradska uprava i gradonačelnik funkcioniraju cijelu iduću godinu. Po nekoliko stvari zapravo bih ja istaknio
ovaj proračun, reći ću odmah, nije najbitnija stvar, ali ću staviti na prvo mjesto tako da ne ostane nezapamćena. U proračunu vidi se skoro sve, ono što se treba vidjeti. Pogotovo se to odnosi na rashodovnu stranu, gdje smo se potrudili raščlaniti programe i aktivnosti detaljnije nego što je to bilo prije. Opet kažem, nije to sad nama palo na pamet s neba, na to je ukazivala državna revizija već nekoliko puta. Uspjeli smo i te takozvane izvore prihoda što realnije isplanirati. Kad smo planirali prihode općenito, vodili smo se nekako konzervativnom strategijom, nismo prenapuhivali proračun, možda će nekom iznos biti nerealno visok, ali ja vjerujem da se on može zapravo ostvariti ovakav kakav je. U samom proračunu vide se svi prihodi naših proračunskih korisnika, to što se odnosi i na sredstva koja će dobiti od grada Đakova, na njihova vlastita sredstva, ali također i sredstva koja naši proračunski korisnici očekuju od države, županije i fondova Europske unije. To do sad nije bio slučaj sa proračunima grada Đakova, ali evo, za ovaj proračun očekujemo također pozitivnu ocjenu državne revizije. Druga stvar koja je bitna oko ovoga proračuna i zašto je on zapravo predložen na tako veliki iznos, nekom će se učiniti, leži u izmjenama zakona o financiranju lokalne samouprave, čime se definira naš glavni proračunski prihod, to je prihod od poreza na dohodak. Vlada Republike Hrvatske je išla u izmjenu zakona, mi smo znali da će ići i taj zakon je donesen sad u prosincu. Grad Đakovo, ne znam bih rekao na sreću ili na nesreću, nismo dovoljno razvijeni, u onoj skupini smo nerazvijenih i kad se ubacimo u onu računicu, u onu formulu, porezni prihodi po glavi stanovnika, pa razlika po do državnog prosjeka, pa opet puta glava stanovnika, ispadne da smo mi ovdje odlično prošli. Opet kažem, na sreću ili na žalost, preloši smo, pa zato nam država ekstra pomaže iz onih fondova, iz takozvanih fondova izravnanja. Tako da prihod od poreza na dohodak koji se nama kretao na razini 25 milijuna kuna godišnje, očekujemo ga ove godine za 35 milijuna kuna većega. To je znatno povećanje. Kad smo prvi put računali, mene isto začudilo, sam rekao pročelnici da smo to dobro računali, tri put smo računali, kontaktirali ministarstvo, ali stvarno tako ispada. Sa te osnove značajna povećanja sredstava u naše prihode će doći, iako s druge strane više nećemo dobivati onu pomoć od države što nam je u iznosu u visini 16 milijuna kuna godišnje, što smo je dobivali zadnje 2-3 godine, toga više neće biti, s druge strane dobivamo 35 više. Uglavnom u cijelom ovim izmjenama zakona o financiranju lokalne samouprave ispada da smo dobro prošli. Ali opet napominjem, ja bih bio sretniji da smo mi iznad onog državnog prosjeka, da nam niko ništa ne mora pomagati. No to je neki cilj kojim zapravo težimo. Osim toga što očekujemo od naših glavnih prihoda značajno povećanje, u samom proračunu, s obzirom da se vide i vlastiti prihodi naših proračunskih korisnika, i sa te osnove nam je proračun malo narastao. Otprilike oko 4 milijuna, u ovih 95 milijuna kuna, otprilike nešto više od 4 milijuna kuna su vlastiti prihodi naših proračunskih korisnika. Mi smo njih i prije imali, samo se prije nisu prikazivali u proračunu grada Đakova. Tako da sa te osnove što se usklađujemo sa zakonom, tehnički ispada da nam je proračun još narastao 4 milijuna kuna, ali kažem, to su ta neka sredstva koja smo imali prije, samo ih nismo evidentirali u našem proračunu. Ako pogledate i izvore prihoda od sredstava Europske unije, države, ministarstava, županije, sve skupa imamo nešto malo preko 7 milijuna kuna planiranih sredstava iz Europske unije i tu nismo se razmetali, nismo prenapuhivali, stavili smo samo neke one stvari koje smo poprilično sigurni da ćemo dobiti, sve ono što ali to opet kažem, to ne znači da mi tijekom godine nećemo i druge projekte prijavljivati, sve ono što prijavimo, što naknadno dobijemo, možemo izvršavati. Uostalom, proračun nije
nije uklesan u kamenu, to nije Sveto pismo, to je dokument koji tijekom godine u skladu sa potrebama nikakav problem nije i da se izmijeni, rebalansira ako bude bilo potrebe. Do sada je, kad spominjemo opet sredstva Europske unije, bile su one predviđana u proračunima grada Đakova prethodnih godina, konkretno za ovu, za 2017. godinu, bilo je predviđeno 11 milijuna kuna sredstava iz Europske unije, no nažalost još uvijek stoji nula na izvršenju. Vjerojatno će tako i ostati do kraja godine. Kažem, mi smo nešto manje planirali sredstava iz Europske unije za iduću godinu, no ono što sa sigurnošću možemo stojati iza toga, da neće biti nula na izvršenju. Također i prihode od države, ministarstava za kapitalne i tekuće dotacije nismo prenapuhivali, stavili smo ono što realno očekujemo da možemo dobiti, no opet kažem, to što ne znači da nećemo i druge stvari tijekom godine prijavljivati na izvore financiranja od države i ministarstava, sve što dobijemo sa strane, više će nam ostati naših izvornih novaca za neke naše potrebe. To je zapravo neki put kojim ćemo i u buduće morati ići, kad se pogleda ukupna struktura proračuna prihodovne strane, da povećamo taj udio takozvanog vanjskog financiranja država, županija, fondovi Europske unije i ostali mogući izvori. Predložen proračun je 95 milijuna 650 tisuća kuna. Vjerujem da ste svi materijale i proučili i vijećnicima je dostavljen i onaj neobavezan dodatak proračuna koji razrađuje rashode na četvrtoj razini. Isti materijale su stavljeni i na web stranicu grada Đakova, tako da svi zapravo stanovnici grada Đakova koji zanima ova tematika mogli su malo pogledati materijale, mogli su se upoznati sa samim prijedlogom proračuna. Neću ići od stavke do stavke čitati što se to nalazi u proračunu, mislim da bi bilo bespredmetno, ali neke stvari ću ipak izdvojiti, neke stvari možda prije nisu bile u proračunu, neke stvari u proračunu, naravno jako puno stvari je zadržano u proračunu, negdje su se digla financiranja na neke stvari, negdje spustila, no evo proračun je takav kakav je, mislim da je i realno ostvariv. Samo ću napomenuti, ovako, na brzaka sam si napisao neke stvari koje bih ipak volio pojedinačno istaknuti. Do sada u proračunu grada Đakova nisu nikad bila predviđena sredstva za funkcioniranje, odnosno za rad savjeta mladih. Vidjet ćete sad u proračunu osigurana su sredstva u visini 50.000 kuna. To nisu sredstva za njihove naknade, za njihov rad, nego sredstva koja bi trebala biti utrošena na programe i projekte koji će nam izaći iz tog savjeta mladih. I sam osobno sam bio član savjeta mladih tamo još prije možda 10 godina. Nažalost, svaki savjet mladih je karakteriziralo prilike i ista situacija. Kad se novi saziv izabere, počne s radom, mladi budu onako entuzijastični, budu velikih očekivanja, budu zainteresirani, no nakon nekog vremena zapravo vide da taj njihov rad svodi se samo na mladi se nađu, malo razgovaraju o nečemu, zapravo na praznu filozofiju i mlačenje prazne slame. Ovoga puta mi smo u proračunu grada Đakova osigurali sredstva u iznosu 50.000 kuna kojima bi se mogli zaista izrealizirati takvi projekti i programi. Nitko sretni od mene kao gradonačelnik da zaista Savjet mladih nam profunkcionira i da se na tom polju napravi značajan iskorak. Također osigurana su sredstva i za rad Gradskog odbora za ravnopravnost spolova. Taj gradski odbor možda je bio aktivniji u prethodnim nekim vremenima od savjeta mladih, no isto nisu imali nekakve predviđene financije s kojima bi oni mogli, opet kažem, ne raspolažu, ni savjet mladih ne raspolaže sam s tim novcima, niti gradski odbor za ravnopravnost spolova, sve naravno ide izvršenje preko gradonačelnika, no bitno je da u samom proračunu imaju osigurana sredstva. Vidjet ćemo da smo zapravo povećali značajno i predviđena sredstva za stručno osposobljavanje zaposlenika ovdje u gradskoj upravi. O tom smo pričali na prethodnim sjednicama gradskog vijeća, gdje zapravo smatram da ne treba štediti novce na edukaciji i usavršavanju zaposlenika ovdje u gradskoj upravi. To se u proračunu i vidi povećanje na toj stavci, gdje jednostavno svakodnevne su promjene zakonskih propisa, uredbi, pravilnika. To niko živ zapravo ne može pratiti sjedeći samo na svom mjestu i klikajući na internet. Treba ići na seminare, na edukacije,
Zagreb je 2 sata, to je nekakav trošak, no smatram da je to zapravo apsolutno prihvatljiv trošak. Svakom edukacijom nešto se novo nauči i gradska uprava će nam biti efikasnija, točnija i rad će biti usklađeniji sa zakonom, ono što nam je najbitnije. Ako gledamo proračun dalje kroz kako je po upravnim odjelima raspoređen, vidimo da je opet na proračun, najveći dio proračuna nam otpada na upravni odjel za komunalne djelatnosti i prostorno uređenje. Tu su sve one staze, ceste, biciklističke staze, javna rasvjeta, održavanje grada Đakova, te izrada razno raznih projektnih prostorno-planskih i projektnih dokumentacija. Otprilike u 2017. godini do sada je izvršeno 22 milijuna kuna proračuna u upravnom odjelu za komunalne djelatnosti. Mi ga iduće godine planiramo na 38 milijuna kuna, čini mi se. To će biti dosta zahtjevno i izazovno za sam odjel, za zaposlenike. Službenike kroz taj odjel zapravo treba provući kroz javne natječaje, kroz posao, odraditi tih 38 milijuna kuna, no nema razloga, mislim, za zabrinutost ako krenemo od samog početka godine raditi na izvršenju toga proračuna. Više za taj dio nam je zadužen i zamjenik gradonačelnika gospodin Galić, zajedno sa pročelnikom i svim ostalima koji su tu uključeni. Opet kažem, treba to odraditi, tu svu sumu novaca. Naravno da se vidi povećanje i na upravnom odjelu za društvene djelatnosti, gdje su nam sve one druge stvari vezane za udruge, za naše proračunske korisnike, za socijalu, no nekako, moje nekako mišljenje da će se taj dio proračuna puno lakše ostvariti i izvršiti, jer to je praktički sa nekoliko potpisa i nekoliko rješenja lako se novac rasporedi. Ako ga uspoređujem na taj način kako ćemo sredstva utrošiti u ovom dijelu kad baš treba neke radove izvršiti, zakopati i sve što ide dalje s time. Pa kad pričamo o tom podjelu za komunalne djelatnosti, naravno tu ima i cesta i staza, izgradnje nove javne rasvjete. Znamo da je u prigradskom naselju Budrovci završena ove godine prva faza izgradnje javne rasvjete. Grad Đakovo je ishodio projektnu dokumentaciju i građevinsku dozvolu za javnu rasvjetu i u prigradskim naseljima Kuševac i u prigradskom naselju Široko polje i ta sredstva za prve faze su predviđene u proračunu za iduću godinu. Vijećnik Drobina se bio ovdje spomenio i staza. U proračunu ima dosta rekonstrukcija staza predviđenih po ulicama, no zapravo tu ne možemo garantirati ni sa sigurnošću planirati kad ćemo koje raditi, jer opet veže nam se sve i ovisimo o onom projektu aglomeracije i kanalizacije Đakovo. Nema smisla graditi novu stazu pa ćemo ju na godinu cijepati i lupati. Tako da mi jesmo predvidjeli otprilike, računajući gdje će kanalizacija ići, gdje neće, da je naravno iza kanalizacije radimo nove staze. I u tom dijelu ne možemo sa sigurnošću uopće dinamiku radova odrediti. I dalje ćemo, znači, ulagati u sanaciju odlagališta komunalnog otpada u našu Vitiku. Nama je to jedan od ključnih interesa, pogotovo zato izmjenama zakona o komunalnom gospodarstvu koje je pred nama, onaj plan gospodarenja otpadom koji pred nas stavlja stvarno, a ja rekao bih, visoku ljestvicu postavlja što se tiče odvajanja otpada i na kraju zbrinjavanja tog razdvojenog i onog miješanog komunalnog otpada. Zato smo i krenuli u izgradnju ekoreciklažnog dvorišta. Dva su predviđena ovdje na području grada Đakova. Jedno će biti dolje u ulici Ljudevita Gaja, krajem postojećih poslovnih prostora Univerzala, a drugo će biti gore na odlagalištu na Vitici. Za ovo reciklažno dvorište u gradu Đakovu iskočena je sva projektna dokumentacija, građevinska dozvola. Taj projekt smo u 9. mjesecu, čini mi se, ili 8. prijavili na fond Europske unije. Dobili smo odobrenje 2 milijuna kuna. Prošli tjedan smo prijavili još onaj ostatak financiranja vlastitog učešća da nam se isfinancira iz Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Odmah početkom godine planiramo javnu nabavu odraditi za taj projekt i sa prvim lijepim vremenom, bit će valjda i snijega, sa prvim lijepim vremenom da možemo krenuti u same radove. Naravno, da bismo ispunili sva ta očekivanja koja su pred nama propisana pravilnikom o zbrinjavanju otpada, morat će grad Đakovo
u suradnji sa Fondom za zaštitu okoliša nabaviti dodatne kante za prikupljanje. Zadnji je plan da će zapravo svako kućanstvo imati četiri kante u koje će se odvojeno skupljati. Mi te kante trenutno nemamo, moramo ih kupiti. Novce smo u samom proračunu za to i predvidjeli. No, naravno, ovisimo o Fondu za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, gdje smo i prošli ovaj tjedan bili na sastanku u Zagrebu. Rečeno je da i fond je pripremio novce i čeka samo novu godinu da se krene u realizaciju. Kod onoga dijela projektne dokumentacije možda je nekom zapalo u oko da neke stvari koje su prije bile, više ih nema. Ja ću samo izdvojiti neke stvari koje smo sad nove stavili. Predvidjeli smo izradu projektne dokumentacije za kompletnu rekonstrukciju ulice Matije Gupca. Ulica nam je tu u samom centru grada, dotiče se katedrale i na onoj je potez od katedrale do ergele. Ako planiramo išta oko turizma u buduće, planiramo, to je ta neka nekakav pravac ergela, katedrala, ulica nam je u samom strogom centru grada, tamo još imamo otvoreno zapravo prikupljanje oborinskih voda, kanale imamo u toj ulici. Neprimjerena je apsolutno i mislim da je ona na redu sljedeća koja bi trebala doživjeti rekonstrukciju. Također, planirana su sredstva i za izradu projektne dokumentacije za legalizaciju objekata u vlasništvu grada Đakova. Grad Đakova ima dosta objekata u svom vlasništvu koji nisu legalizirani. To je meni malo nevjerojatno kako se to nije riješilo ono prije nekoliko godina kad su bili rokovi za legalizaciju. Koliko znam, tada jesu zahtjevi predani, ali na onaj način kako je to jako puno ljudi tada radilo, predalo prazan zahtjev, pa ćemo naknadno priložiti dokumentaciju, no taj drugi korak nikad nije odrađen. Predvidjeli smo značajna sredstva u proračunu za iduću godinu, da se sva gradska imovina, sve nekretnine, ako ih uspijemo, ako bude vremena dovoljno, da ih izlegaliziramo. Tu se prvenstveno misli, ok, ima i u samom gradu Đakovu objekata, ali je problem, stvar je po prigradskim naseljima gdje imamo društvene domove, nogometna igrališta i slične stvari, gdje nam zapravo velika većina toga nije usklađena u zemljišnim knjigama sa stvarnim stanjem. To jednostavno moramo napraviti, novci su za taj dio osigurani, planira se projektna dokumentacija i za društveni dom u Selcima Đakovačkim, to smo već i prije najavljivali, da ćemo objekt one stare škole srušiti i mislim to je sve rađeno u dogovoru sa mjesnim odborom Selci Đakovački, ići će se u rušenje zgrade stare škole te u projektiranje novog doma, jer oni zapravo i nemaju, u onoj su tamo zgradi gdje je pošta, što je i neprimjereno, u Selcima Đakovačkima treba dom i to će se i projektirati. I naravno i u razgovorima i sa ravnateljem Doma zdravlja Đakovo i oni imaju interese da onu svoju ambulantu obiteljske medicine izmjeste, hoće li biti u slopu tog nekog doma ili kao odvojen objekt, ali uglavnom na toj lokaciji stare škole trebala bi biti liječnička ambulanta u Selcima u buduće. Također, planirano je proračunom da se za Selce Đakovačke projektira i pješačko-biciklistička staza kroz ovu glavnu ulicu, kroz cijelo selo. Nekakvi dugoročni planovi jesu da se sva prigradska naselja povežu sa gradom Đakovom pješačko-biciklističkim stazama, slično ova kao što je prema Kuševcu. No tu sa Selcima imamo mali problem, to što nam autocesta presjeca našu poveznicu Đakova i Selaca, nadvožnjak je takav kakav je, pitanje da li se on može proširivati i može li se preko ovoga postojećeg nadvožnjaka preko autoceste ikad napraviti pješačko-biciklistička staza. No, možemo s jedne i druge strane do nadvožnjaka barem napraviti. To je nekakav plan u idućoj godini, barem isprojektirati. I to je to što se tiče otprilike projektne dokumentacije. Kažem, još detaljnije ima sve u materijalima. Biće izazovno, no evo, na nama je da radimo i da taj dio proračuna istrošimo kako smo ga i planirali. Što se tiče odjela za društvene djelatnosti, tu su isto značajna povećanja na proračun ako uspoređujemo sa prethodnim proračunima. Što se tiče samih sredstava za sport, povećano su sredstva za nekakvih 10%, ukupno izdvajanje bit će na razini 3 milijuna i 650 tisuća kuna, no to nije najbitnija stvar kad spominjemo financiranje sporta i sportskih udruga. Ja mislim da je najbitnija stvar za napomenuti način na koji će se ta sredstva trošiti u buduće. Do sad je bila ustaljena praksa da otprilike 1 milijun i 800 tisuća kuna išlo preko zajednice sportskih udruga,
gdje se jasno znalo kojem sportskoj udruzi, kojem klubu, koliko pripada novaca, temeljem kojih kriterija i jasno je bilo pravdanje sredstava. Za nas tada oporbene političare koje smo uvijek prigovarali i prethodnom gradonačelniku i kako se dijelio onaj dio novaca za sport iz takozvane gradonačelnikove pričuve, to je do sada bilo 1.300.000 kuna, gdje apsolutno niko nije imao informaciju tko je dobio taj novac, zašto, za koju aktivnost, da li su opravdana sredstva, neopravdana, raspodjela tih 1.300.000 kuna i ovisila je isključivo o dobroj volji gradonačelnika. Ja sam to bio najavljivao, sad to ovim prijedlogom proračuna i provodimo u djelo. Smanjujemo znači omjer financiranja koji će ići preko samog grada Đakova, preko gradonačelnika, a povećavamo onaj omjer koji će ići preko zajednice sportskih udruga. Preko zajednice će ove godine ići 2 milijuna i nešto malo preko 2 milijuna 800 tisuća kuna, znači povećanje za 1 milijun kuna, a ovaj dio koji je išao iz takozvane pričuve gradonačelnikove smanjujemo sa 1 milijun 300 tisuća kuna nešto malo više od 500 tisuća kuna, s time da i tih 500 tisuća kuna ja neću moći davati ko se meni svidi, a tko mi se ne svidi. Po sistemu dođem ujutro, donesem zamolbu koja je upitno kako je sastavljena, ima li osnova, nema, i popodne već idem kuć, idem s novcima iz samog grada Đakova i tih 500 tisuća kuna će se raspoređivati temeljem onih javnih poziva i javnih natječaja, gdje će zapravo, time ćemo doći da će svaka kuna koja bude utrošena u sport biti apsolutno transparentna. Znači se tko je dobio novac i zašto. Sve će se raditi prema onom pravilniku o financiranju udruga koji smo donijeli, koji je bio na javnom savjetu, on je na web stranici grada Đakova mjesec dana. Ovim putem i zahvaljujem onima koji su se uključili u tu javnu raspravu, u to e-savjetovanje sa prijedlozima. Neki prijedlozi su bili i osnovani i prihvatili smo ih i ovim putem, ako je možda prilika, pozivam i vas i vijećnike i svu zainteresiranu javnost da se uključuje u buduće u takve e-savjetovanje, u takve zapravo javne rasprave koje će biti objavljene na web stranicama grada Đakova. No, putem toga pravilnika neće se raspoređivati samo sredstva za sport, nego općenito za sve udruge iz kulture, tehničke kulture, humanitarne udruge i sve druge će se zapravo raspoređivati, će se sredstva putem tog novo donešenog pravilnika. Također u proračunu predviđeno je povećanje sredstava na stavci pomoć za novorođenu djecu. Do sada je bilo 1000 kuna po rođenom djetetu naknada grada Đakova, od sada znači povećamo na 1500 kuna i 2003. ono svako iduće dijete. Također, do sad proračun grada Đakova nisu bili obuhvaćeni korisnici naših socijalnih programa koji ne udovoljavaju uvjetima za pomoć za ogrjev, za drva, ono što je plaćala država iz decentraliziranih sredstava, i za to smo osigurali sredstva ovaj puta u proračunu grada Đakova, tako da ne moramo čekati kraj godine pa onda gledati ima li nema li novaca, nego smo odmah u samom proračunu osigurali sredstva za te stvari. E sad nekoliko novih stvari koje nisu prije bile. Grad Đakovo se pridružio županiji Osječko-baranjskoj u onom programu osiguravanja školskih obroka za svu osnovnu školsku djecu. To je bio najavljivao župan Anušić. Na kraju je ispalo da su se županiji pridružili gradovi i općine. Projekt je sve skupo na razini županije Osječko-baranjske vrijedan 17 milijuna kuna. Od toga otprilike 12 milijuna kuna će županija preuzeti na sebe, a ostatak preuzimaju gradovi i općine. Mi konkretno grad Đakovo smo rekli da ćemo 30% troškova sufinancirati mi, a 70% županija, i to bi nas trebalo koštati godišnje nešto preko 500 tisuća kuna. Znači ti 30% troška besplatnog obroka za sve učenike, za sve učenike u osnovnim školama. Također, jesenas je značajno povećana cijena prijevoza učenika i studenata, pogotovo autobusnim prijevozom, obzirom da su se spojile dvije prijevozničke kuće, Pan Turist i APP, nestalo je konkurencije i cijene su otišle gore, kako to ne bi išlo na leđa naših roditelja, naših učenika i studenata. Grad Đakovo je i to odlučio preuzeti na sebe i sa te osnove isto 300.000 kuna više imamo povećanje troškova. Planiramo i mijenjati
pravilnik za kreditiranje i stipendiranje učenika i studenata. Nismo zadovoljni kako to do sad funkcionira. Osobno nisam zadovoljan interesom i odazivom studenata i učenika. Također tu planiramo nekakva povećanja, no pravilnik još nije donesen, pa ćemo to ostaviti za neku od idućih sjednica. Kad bude bilo, vjerujem da će biti prilike da se iskomentira. I kad pričamo o obrazovanju, mislim da je za kraj, možda će najviše zanimati, možda će najviše obradovati sugrađane, što smo uspjeli iznaći u proračunu i sredstva za nabavku besplatnih udžbenika za sve osnovnoškolce. Za to je predviđena 1.300.000 kuna u proračunu. Nadam se da smo dobro izračunali. Tako da zapravo svi učenici od 1. do 8. razreda na području grada Đakova trebali bi od iduće godine imati besplatne udžbenike. Time se da, pridružujemo u red onih gradova koji to mogu. Dobro, zahvaljujući izmjenama poreza na dohodak, sad nam je to lakše. Ne kažem da to nije bilo, da mi ovo ne bi učinili, ali recimo ovu jednu tu stvar nismo prije ni obećavali, nismo ni stavili naš izborni program, nismo se htjeli razbacivati nerealnim obećanjima, no evo, imamo prilike i zašto ne omogućiti olakšanje roditeljima u tom smislu da nećemo morati udžbenike uzeti. Što se tiče naših proračunskih korisnika, knjižnice, muzeja, vrtića i centra za kulturu, uz njih onaj redovan rad, samo ću istaknuti neke stvari koje su onako kapitalnije. Muzej Đakovštine planira za iduću godinu nabavku i ugradnju lifta kojim će, znači, osobe kojima je otežan pristup moći i pristupiti muzeju i katu i razgledavati sve ono što se u muzeju događa. Knjižnica i čitaonica ima problem sa prostorom. Predviđeno je u proračunu projektna dokumentacija za uređenje, preuređenje prostora novoga. Grad Đakovo intenzivno traga za prostorom knjižnice koji bi bio primjeren i prigodan za tu djelatnost. U zadnje vrijeme svjedoci smo i procvata rada gradske knjižnice, ali ja imam osjećaj da se tamo, osim ove redovne djelatnosti izdavanja knjiga, svaki drugi dan nešto događa, što je za svaku pohvalu, i sad se zapravo vidi koliko njima nedostaje prostor. Što se tiče našeg dječjeg vrtića, dječji vrtić zgrada na vili ide u energetsku obnovu, znači obnova ovojnice, stolarije i krovišta. Projekt je prijavljen bio na fond za energetsku obnovu. Nakon toga jesena smo još prijavili ostatak sredstava na fondu Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Od ukupnih 2.300.000 kuna, otprilike 600.000 kuna bi trebalo ići preko grada, ostatak iz ministarstva, iz fonda Europske unije. Tu će vjerojatno se mali problemčić javiti kad bude samo izvođenje radova, kud ćemo sa djecom dok se rade radovi zbog pitanja sigurnosti i svega ostaloga, pa je predviđeno i 400.000 kuna u proračunu kako bi se uredile one prostorije u potkrovlju u vrtiću u Botićevoj ulici, da bi se djecu moglo privremeno tamo zbrinuti, iako i to neće vjerojatno biti dovoljno, bit će možda malo grupe tjesnije, no par mjeseci ćemo se morati svi skupiti, tako kad bude gotova energetska obnova vrtića na vili, kad se djeca opet vrate u svoje prostore, ostaće nam uređeni prostor i potkrovlja na vili u Botićevoj ulici, gdje ćemo moći eventualno možda opet upisati neke nove grupe. Na sreću postoji lista čekanja i u gradskom vrtiću za upis djece i u privatnim vrtićima. Kada već pričamo o vrtićima, možda ste primijetili da su povećana predviđena sredstva za financiranje dva privatna vrtića koja djeluju na području grada Đakova, s time da to planiramo od iduće godine financirati ih isto po broju djece. Do sada je to funkcioniralo da je dječji vrtić Nazared imao, čini mi se, 450.000 kuna, Zvrk 200.000 kuna, kako, zašto, niko to ne zna. Ovaj puta planirani su jedan i drugi na otprilike na 500.000 kuna, no što ne znači da će svih 500.000 kuna biti utrošeno ako ne budu imali djece, dovoljno djece, da. Na samome kraju,
na samome kraju. Što se tiče iz programa poljoprivrede, tu se zahvaljujem i gospodinu vijećnicima i Tomičiću i Kolahu koji su se dodatno uključili i razradili još mjere koje bi pomogle razvoju poljoprivrede. Planiramo sredstva koja prikupimo od zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta i vratiti u tu istu poljoprivrednu proizvodnju. I na samom kraju proračuna vjerujem da ste vidjeli da smo isplanirali onaj projekt Zaželi iz Europskog socijalnog fonda gdje je grad Đakovo se prijavio. Nažalost, nismo prijavljeni među prvima, nismo se stigli odmah 1. srpnja javiti kad je otvoren bio javni poziv. Čini mi se da smo mi 128 bili prijavljeni. Do sada je ministarstvo došlo negdje otprilike do broja 100 u rješavanju predmeta, no kad vidimo kakvom dinamikom ide, svi redom dobivaju, nema razloga da i mi ne dobijemo taj projekt. On je težak skoro 10 milijuna kuna, pola smo predvidjeli da će se izvršiti u idućoj godini, a pola tamo u onoj 2019. godini. Opet kažem, na brzaka sam ispričao samo o proračunu one neke stvari i prošao kroz neke stavke koje sam posebno htio istaknuti. Ovdje su još svi, znači, kompletni programi, izvršenja, zaključci, odluke i sve ono kako će proračun funkcionirati. Evo, nadam se da, još jednom mogu se biti zahvaliti i ovdje svima koji su i sudjelovali u izradi ovoga plana proračuna. Ovdje zaposlenicima u gradskoj upravi, ja smo, zaista morali smo na drugačiji način malo i promišljati o samom proračunu. No evo, imamo ga tako kakav je, na 95 milijuna 650 tisuća kuna, usklađenog sa zakonom i transparentnijeg nego prije. Evo, nadam se da će kroz raspravu, ako bude bilo potrebe za još dodatnim pojašnjenjima, vijećnicima stojim na raspolaganju. Hvala. Hvala lijepa. Prije rasprave samo obavijest da su odbori za statutarno pravna pitanja i financije i gospodarstvo održale sjednice po ovim podtočkama, ima ih 14, i predlažu gradskom vijeću usvajanje teksta u predloženom tekstu. Otvaram raspravu. Sanja Bježančević, izvolite. Ako gledamo zapravo visinu samog proračuna, onda sasvim sigurno on je puno ambiciozniji nego što je bio ranijih godina. Međutim, ako gledamo na razvoj temeljen isključivo na gospodarstvu, onda moram primijetiti da je on dobrim dijelom deficitaran. Ono što je moje mišljenje da zapravo nedostaje nekih razvojnih mjera koje zapravo vjerujem da su dijelom i posljedica prethodne vlasti, odnosno zapravo godina potpune destrukcije. Mislim da zapravo proračun ne pokazuje dovoljno mogućnosti gospodarskih aktivnosti, tu prvenstveno mislim na otvaranje novih radnih mjesta, poduzetničke zone i tako dalje, jer mislim da je ključno zapravo da se osiguraju ljudima radna mjesta. I namjerno kažem ljudima, jer smo se nažalost doveli u situaciju da iz Hrvatske, a iz Đakova posebno, ne sele samo mladi, nego i ljudi od 50 i više godina, što je apsolutno sramotno i nedopustivo. Ono što isto tako ne mogu podržati je stav da su ti ljudi dezerteri, ti ljudi jednostavno nemaju izbora. A u većini slučajeva u jedinicama lokalne samouprave, pa u konačnici i na državnoj razini, politika se svodi na demagogiju i prepucavanje i na kraju od toga ne bude apsolutno ništa. Meni je drago što se tiče ovih nekih drugih komunalnih stvari, pa i socijalnih, što je proračun nešto drugačiji nego što smo imali prilike vidjeti. Ja se nadam da u idućim godinama će biti bitno drugačiji. Drago mi je da idete u smjeru osiguravanja besplatnih udžbenika, jer mislim da je to ono elementarna stvar koju jedan grad koji imalo drži do sebe mora napraviti. A što se tiče vrtića i rekonstrukcije vrtića, to pozdravljam apsolutno i stava sam definitivno da ono što je gradska imovina i ono što je gradska tvrtka, odnosno institucija, treba biti prioritet. Hvala. Hvala lijepa. Kratko. Samo kratko ću se osvrnuti na izlaganje vijećnice Bižančević. Ako pitate kojim dijelom proračuna sam najnezadovoljniji, možda tim zadnjim. Tim mjerama koje se tiču i razvoja gospodarstva. Pitanje naše zone na koje nismo zapravo odmakli
previše onako kako sam očekivao ovih 6 mjeseci i dalje čekam onaj zakon o, novi zakon o državnom poljoprivrednom zemljištu koji će nam dati smjer u kojem dijelu, u kojem, u kuda ići. On je bio najavljen da će ići u drugo čitanje na Sabor do kraja godine, vidimo to se izgleda neće dogoditi. Znam da nam to treba. Znam da nam to treba, nažalost, evo, ne prebacujem krivnju na druge, no malo su nam stvarno ruke vezane u tome dijelu. S druge strane, pokušavamo dodatnim mjerama, vjerujem da ste možda primijetili da su u proračunu predviđena sredstva i za rad poduzetničkog centra. Ponovo planiramo pokrenuti poduzetnički centar sa svim onim što bi on trebao raditi, ali to će također biti jedna od točaka poslije, pa vjerujem da će biti prilike da se... da se malo i o tome prodiskutira ovdje na sjednici gradskog vijeća, jer je zapravo i gradsko vijeće bilo i donijelo odluku kojom se, a možemo reći, ukida taj poduzetnički centar. Evo, hvala. Hvala lijepa, potpredsjednik Robert Majstorović. Poštovane kolege, nakon ovakvog opsežnog elaborata gradonačelnika, mora se čovjek zamisliti šta je propustio, jel? Kako je rekao, ovo je njemu prvi proračun. Jednako tako je ovo i meni prvi proračun kad govorimo o iščitavanju samog proračuna. Ja naravno nisam možda vičan, odnosno nisam sigurno toliko vičan kao neki ovdje, iščitavanju brojki tisuća kuna, miliona, tamo, vamo, to mogu priznat. Međutim, sam proračun i kao takav dokument je, osim što je financijski dokument, velikim dijelom je politički dokument. Jel? Mislim da ga treba u tom kontekstu svakako shvatiti, ne samo iščitavati same cifre i same brojke. Jel? Znači, ako ga u tom kontekstu promotrim, onda mislim da onako možemo neke stvari onako u nekom pozitivnom smjeru jasno iščitati. Uz sve ovo što je gradonačelnik govorio, s čim se slažem potpuno, na neki način ova mala mini diskusija kolegice Sanja odala mi malo šlagvorta, znači istakao bi da, znači, za izdavanje sredstava za osnivanje novog DOO u Đakovu, znači političkog centra samog, što je samo po sebi, barem po našem mišljenju, ono, velika stvar, jel? Nema funkcionalnu, operativnu, potporno poduzetničku instituciju je ono 2017. godine u Hrvatskoj nešto što je potpuno nevjerovatno, jel? Znači, istako bi to kao jednu veliku stvar kad govorimo, znači, o nekom političkom aspektu ovog proračuna. Jednako tako da se iščitati na više stavci unutar proračuna. Znači, taj nekav smjer gdje jasno vidi da ono, gradska vlast ide u tom smjeru, da je apostrofirala problematiku tu. Znači, istako bi projektnu dokumentaciju za poduzetnički inkubator Đakovo, što isto stoji kao navedeno, što nije beznačajno. Znači, kako da kažem, jednostavno cijela poduzetnička nekakva priča je kroz ovaj proračun se da iščitati kao nešto što je forte, odnosno što mora biti u narednom periodu. I mada gradonačelnik to elaborirao, samo ću još istaknuti znači ovaj sportski aspekt proračuna, što je ono sve samo ne beznačajno, jel? Gdje uz sve što je gradonačelnik rekao, znači same brojke, cifre i sve to, ja bi istaknuo jasan smjer i to držim jako važnim, znači da se kroz sportski proračun grada Đakova jasno šalje poruka da je grad Đakovo zainteresiran, znači da ulaganje u vlastite trenere, u produkciju vlastitih sportaša, igrača i, znači, umasovljenje, bavljanje sportom sve naše djece, odnosno djece koliko god je to više moguće. Jel? I na taj način podržavam, znači, samo stvaranje kvalitete, nikako kupovanje ili uvoz sa strane, jer to dugoročno nema nikakvog smisla i nebrojeno puta je došlo ono do devastacije pojedinih sportova upravo s takvom nekritičkom politikom. Tako da, evo, pozdravljam u tom smjeru ovaj proračun i naravno mi ćemo ga podržati. Hvala lijepa. Ima li potrebe za... Nema potrebe dalje za raspravu. Danko Kočiš, izvolite. Hvala. Evo ukratko malo kroz taj cijeli proračun proći da se nadopunimo ovo kolegicu Bižančević, kolegu Majstorovića vezano za ovaj proračun. Nažalost, ima tu nekih malih promjena. Borili smo se u našoj kampanji za malo puno veće promjene.
vidimo, pozdravljam neke pozitivne stvari koje su u tom proračunu, ali nema neke jasne vizije u idućoj recimo godini, u idućoj 4 godine, ja sam očekivao da će biti puno više oko toga i u ovom proračunu. Ono, na prvoj sjednici vijeća, prvo pitanje na aktualnom satu je bilo to za poduzetničku novu zonu, tu nemamo ništa, znači nema nikakve riječi oko toga. Je tu neki mali pomaci, poduzetnički centar i to, ali sve je to nešto slabo. Vidimo isto po tim cijelim, kada se prolazi kroz cijeli proračun, možemo pozdraviti recimo rad mjesne uprave. To uvijek smo se borili zato da se povećaju sredstva za rad mjesne uprave, pa evo, taj dio, to je ok. Vidim da je dosta jako veliki stavka za ove kredite što je se grad zaduživao u prošlih 4 i više godina u mandatima. Velike su kamate, da li ne znam, može se šta sa bankama riješiti to da se taj dio smanji, jer su to milijunski iznosi. Ono što mene recimo, evo, već sam ja pričao to vezano za tehničku kulturu, a imam jedan amandman pa mogu ga i podnijeti sada, vezano za tehničku kulturu grada Đakova. Vidimo da je sport zastupen sa 3-4 milijuna kuna, kultura sa 11-12, i to su sve isto veliki iznosi, a tehnička kultura sa 155 tisuća, to je po meni i po kolegama u tehničkoj kulturi jedan mizerni iznos, pogotovo što imamo osnovane zajednice tehničke kulture, tako da da ne moramo sazivati neki rebalans početkom godine, ja mogu ovaj amandman podnijeti. Sad tu mogu pročitati sa kojih je to pozicija zatraženo. Znači nije ništa dirano sa pozicija grada i sa nekim iznosima ispod 100 tisuća kuna, tako da sve su na veće iznose i to sa stavki pozicija koje su iz ovog državnog proračuna, od ovih 30 milijuna kuna što će doći. Nažalost ili na sreću što ste rekli, zato što je jednostavno velika nebriga bila u prijašnjem mandatu, pa smo pali na takve niske grane da nam država mora pomagati sa 2 i nešto tisuća kuna po glavi stanovnika. Ali iz tih konta po 10 i 20 tisuća kuna skinuto, tako da Dionizije festival 10 tisuća kuna, Vezovi 25, Đakovačko ljeto 10, izdavačke ostale kulturne potrebe 30, grad Đakov suvremene skulpture 5, donacije vjerskim zajednicama 20, proslava dana grada 10, tako to je ukupno nekih 110 tisuća kuna koje bi mogli povećati na stavci tehničke kulture. I sami znate da tu imamo, postoje velika zainteresiranost naših malih sugrađana i to su sve stavka, ide u edukaciju čista, znači nema nikakve nabavke, nikakve opreme, sve za edukaciju. To je budućnost, tehnika i tehnologija grada. Treba ulagati u kulturu i u sport, ali treba ulagati u tehničku kulturu, pa evo, ja ću podnijeti predsjedniku ovaj amandman. Ostalo to još šta ima, vidimo to su projekt natkrivene tržnice koje je javno i privatno partnerstvo u pretprošlom mandatu još podnijeto i to još uvijek stoji aktivno, nikad ga niko nije obrisao. Tako da vidimo da sad ide ponovo, ponovo se natječaj za otvorene tržnice radi. Uglavnom, to je to. Hvala vam. Hvala lijepo, odgovor. Treba li materijal? Kratko što se tiče amandmana, nakon što se rasprava iscrpi, predložit ću onda kratku stanku da se vidi ovaj prijedlog amandmana i eventualno i ostali, ako bi došli. Ali. Dobro, imamo li za raspravu još nekoga? Nemamo. Evo, 5-minutna stanka pa ćemo... kratke konzultacije o amandmanu. S obzirom da u vijećnici imamo ponovo kvorum, možemo nastaviti sjednicu očitovanjem gradonačelnika o predloženom amandmanu. Evo, možemo nastaviti.
Dva razloga zašto se odbija predloženi amandman, kao što je prijedlogom proračuna isplanirano, u skladu s tim mislim da će biti donešeno. Prva stvar je što zapravo u realizaciji proračuna i ovu godinu za djelovanje udruge s područja tehničke kulture izvršeno je čak i nešto manje od 100.000 kuna, tako da smo smatrali da je ovaj iznos od 150.000 kuna zapravo dovoljan, ali s druge strane nitko sretniji od mene kao gradonačelnika da zaista vidimo taj iskorak na području djelovanja udruga iz tehničke kulture. I rekao sam, predloženi proračun kad se donese, on nije uklesan u kamenu, to nije svetopismo, podložen je promjenama, zašto ne. A druga stvar što se tiče ovih stavki iz kojih je predloženo da se malo oduzme, to ne bi nikako išlo, s obzirom da su te neke stvari, pogotovo koje su planirane iz državnog proračuna, već prijavljene ministarstvima kroz njihove natječaje, tako da evo, predlažem da zapravo gradsko vijeće odbije predloženi amandman. Hvala lijepo. Pozivam gospodina Kočiša da se očituje o razlozima i treba li glasovati. Kako sam ja podnio taj amandman, tražim da se glase o tome i to je to. Hvala. Hvala lijepa. Stavljam amandman gospodina Danka Kočiša na glasovanje. Tko je za? Protiv? Da. Samim glasovanjem za amandman nije prošao. Hvala. Ja bih se htio uključiti samo kratko, vrlo kratko u raspravu. Znači, gradonačelnik nas je iscrpno izvijestio o stavkama proračuna. Ono što nije naglasio, a to su plaće zaposlenika koje su navedene. Znači, svjedoci smo, bar iz vijesti koje smo dobivali, da je prethodnih godina došlo u nekoliko navrata do smanjenja plaća kako u gradskoj upravi, tako i u korisnicima, ustanovama koje su korisnici gradskog proračuna. U ovom proračunu je predviđeno povećanje plaća u dječjem vrtiću. Znači, ti djelatnici su bili u prethodnom razdoblju najviše oštećeni smanjenjima i sad se ta nepravda pokušava ispraviti bar u dijelu mogućnosti. Čini mi se da se radi o nekih 8%. Nisam siguran, u svakom slučaju to za pohvaliti. Hvala lijepo. Evo, gradonačelnika. Samo kratko. U nekoliko navrata smanjivane su plaće i kako ovdje zaposlenicima gradske uprave, tako i u gradskim ustanovama. A najviše od svih, u najviše navrata i postotno gledajući i u apsolutnim iznosima, smanjivane su plaće u dječjem vrtiću, kako kažemo, pod navodnicima tetama u vrtićima. Ne znam, meni je neprimjereno da teta u vrtiću sa dugogodišnjim radnim stažom ima plaću, ne znam, manje od 4.500 kuna. Meni je to se činilo malo stvarno prenisko. Uspjeli smo, znači, izdogovarati u pregovorima i sa sindikatom predškolskog odgoja, da se izravnamo sa onom osnovicom koju je i država propisala, tako da otprilike za nekih 8%, ako se ne varam, da smo izračunali da bi trebali ići plaće u dječjem vrtiću gore. Možda sama suma ne znači 8%, zato što smo bili najavljivali da će dječji vrtić Đakovo dići svoju razinu usluge kroz zapošljavanje onog stručnog tima i će biti ona viša medicinska sestra, pedagog, psiholog, kako bi dječji vrtić mogao upisivati i djecu sa posebnim potrebama. Evo, to je to. Hvala lijepa za raspravu. Nemamo više prijavljenih vijećnika. Glasovat ćemo o ovoj točki po točkama kako su u prijedlogu dnevnog reda. Stavljam prijedlog proračuna grada Đakova za 2018. godinu i projekcija proračuna za 2019. i 2020. godinu na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je prijedlog prošao sa 14 glasova za, 2 suzdržana. Prijedlog plana razvojnih programa za 2018. 2019. i 2020. godinu. Tko je za? 14. Protiv? Protiv. Suzdržani nema. Utvrđujem da je prijedlog prošao sa 14 glasova za, 2 protiv. Prijedlog odluke o izvršavanju proračuna za 2018. godinu. Tko je za? 14. Protiv? Suzdržani?
Utvrđujem da je prijedlog prošao sa 14 za, 2 protiv. Prijedlog odluke o raspoređivanju sredstava za redovito financiranje političkih stranaka zastupljenih u Gradskom vijeću grada Đakova za 2018. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je prijedlog prošao sa 14 glasova za, 2 suzdržana. Prijedlog programa gradnje objekata i uređenja komunalne infrastrukture grada Đakova za 2018. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je prijedlog prošao 14 za, 2 suzdržana. Prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture u gradu Đakovu za 2018. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem prijedlog prošao 14 za, 2 suzdržana. Prijedlog programa razvoja i poticanja poljoprivrede, gospodarstva i turizma grada Đakova za 2018. godinu. Tko je za? 14. Protiv? Suzdržani? Utvrđujem 14 za, 2 suzdržana. Prijedlog programa javnih potreba u sportu na području grada Đakova za 2018. godinu. Tko je za? 14. Protiv? Suzdržani? 14 za, 2 suzdržana. Prijedlog programa javnih potreba u kulturi na području grada Đakova za 2018. godinu. Tko je za? 14. Protiv? Suzdržani? Utvrđujem 14 za, 2 suzdržana. Prijedlog programa javnih potreba u tehničkoj kulturi na području grada Đakova za 2018. godinu. Tko je za? 14. Protiv? Suzdržani? 14 za, 2 suzdržana. Prijedlog programa sufinanciranja udruga iz nadležnosti upravnog odjela za društvene djelatnosti koje nisu financirane po programima sporta, kulture i tehničke kulture. Tko je za? Protiv? Suzdržani? 14 za, 2 suzdržana. Prijedlog zaključka o prihvaćanju godišnjeg plana izvedbenog programa rada dječjeg vrtića Đakova za 2017/18 pedagošku godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržani? 14 za, 2 suzdržana. Prijedlog odluke o sufinanciranju dječjeg vrtića Sunčev sjaj Nazaret Đakovo u proračunu grada Đakova za 2018. godinu. Tko je za? 14. Protiv? Suzdržani? 14 za, 2 suzdržana. I prijedlog odluke o sufinanciranju dječjeg vrtića Zvrk Đakovo u proračunu grada Đakova za 2018. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržani? 14 za, 2 suzdržana. Prelazimo na petu točku dnevnog reda, a to je prijedlog odluke o izmjeni odluke o gradskim porezima. Molim predlagatelja da obrazloži prijedlog. Evo, prije nešto se ostane na točku 5, u biti zahvalio bi svima koji su podržali proračun grada Đakova za 2018. godinu. Znači, nema nam druge, nego ajmo dalje. Što se tiče materijala i prijedloga iz točke 5, odluka o izmjeni odluke o gradskim porezima, mi smo na prethodnoj sjednici gradskog vijeća donijeli odluku o gradskim porezima, no potkrila se jedna mala pogreška. Naime, u predzadnjoj točci van snage stavljena je odluka, stara odluka o gradskim porezima koja je vrijedila, no nije navedeno da je stavljena van snage stara odluka o prirezu. I to se ovime sada mijenja, znači nadopunjava se točka 18, gdje kažemo da prestaje važiti i odluka o gradskim porezima tamo iz 2003. godine i odluka o prirezu iz 2005. godine. Evo, tehnička pogreška prošli puta, možda i mojom greškom, oni koji su pripremili materijale, potrudit ćemo se da se ne događa u budućem. Hvala lijepo. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravna pitanja su održali zajedničku sjednicu i predlažu gradskom vijeću donošenje odluke o ovim izmjenama u predloženom tekstu. Znači, radi se o zakonu o lokalnoj samoupravi koji priječi retroaktivnu primjenu, nego se mora staviti izvan snage. Čini mi se tako. Tako je. Tako je. Znači, radi se samo o tehničkoj ispravci teksta. Otvaram raspravu. Nema. Zaključujem raspravu, glasujemo o ovom prijedlogu odluke o izmjeni odluke o gradskim porezima. Tko je za? Protiv? Suzdržani? 14 za?
13, ko nam je? Željka Begić ima. Aha, ispričavam se, 13 za, 2 suzdržana, prijedlog je prošao. Šesta točka dnevnog reda, razmatranje prijedloga vijećnika Mosta nezavisnih lista. Molim gospodina Roberta Majstorovića u ime predlagatelja da obrazloži prijedlog. Evo, poštovane kolege, pozdrav ponovo. Pa evo na početku ja ću pročitati u stvari tekst zaključak koji predlažemo, koji dajemo evo na raspravu i predlažemo da ga se usvoji, pa ću ga i elaborirati možda u kratkih par rečenica, mada je već iz prethodnih rasprava, iz prethodnih točaka dnevnog reda već je jedan velik dio obrazloženja mislim da je dan, tako da ne bi puno gubio u ovom trenutku na vremenu. Znači evo pročitat ću tekst, jel? Znači da sukladno članku 75 Poslovnika gradskog vijeća predlažemo gradskom vijeću grada Đakova donošenje zaključka kojim se daje nalog gradonačelniku i gradskim odjelima da pripreme prijedlog odluke o osnivanju trgovačkog društva koje će se baviti poticanjem razvoja poduzetništva i odluke o promjeni naziva postojećeg poduzetničkog centra CITO d.o.o. Đakovo. Iščitat ću obrazloženje napisano. Gradsko vijeće grada Đakova donijelo je na sjednici održanoj 27.11.2014. godine odluku o pripajanju CITA d.o.o. i poduzetničkog centra d.o.o. kojim je poduzetnički centar pripojen CITU, a CITO promijenio naziv u poduzetnički centar CITO d.o.o. Na 14. sjednici održanoj 16.2.2015. godine gradsko vijeće dalo je suglasnost na nacrt ugovora o pripajanju. Nakon pripajanja društava poduzetnički centar je nastao obavljati samo djelatnosti koje je dotad radio CITO d.o.o., dok na području poticanja razvoja gospodarstva te stvaranju i jačanju uvjeta za razvoj malog poduzetništva, zbog čega je društvo i osnovano, nije učinjeno baš ništa. Slijedom rečenog, predlažemo dakle osnivanje novog trgovačkog društva koje će se baviti poticanjem razvoja poduzetništva te promjenu naziva postojećeg društva. Ovo je nešto što smo mi kao Most nezavisnih lista inzistirali u predizbornoj kampanji i poslije izbora smo vrlo lako našli zajednički jezik po tom pitanju sa kolegama iz HDZ-a. Mislim da kažem, već sam to i ponovio, mislim da je 2017. godine potpuno neprihvatljivo da grad Đakovo kao jedan od ne baš malih gradova u našoj zemlji nema operativnu funkcionalnu poduzetničko potpornu instituciju. To je onako u najšturem smislu obrazloženje. Međutim, moram se kratko osvrnuo koliko je u ovom nekom periodu 2009. godine kad je poduzetnički centar osnovan, preko 2015. kad je pripojen, koliko se po meni iščitavajući dokumente malo polagalo interesa i uopće u tom smjeru nešto razmišljati. Malo smo si dali truda iščitali, pa moram to evo onako kao jedan kuriozitet možda istaći, znači da postojeći poduzetnički centar CITO d.o.o. u sudskom registru je registriran, malo ću čitati ili zanimljivo, za djelatnost za kurirske službe, za čišćenje svih vrsta objekata, za računovodstvene i knjigovodstvene poslove, za kopiranje, fotokopiranje, šapirografiranje, šta god to bilo, evo, ne znam, adresiranje, ulaganje, pečaćenje, slanje poštom omotnica, sastavljanje adresara za slanje poštom, uključujući promidžbeni materijal, održavanje, popravak zgrada, dobro, održavanje javnih parkirališta, poslovi upravljanja stambenim nekretninama, stambeno-pravnim zgradama, savjetovanje u svezi poslovanjem i upravljanjem. Znači, zato je poduzetnički centar registriran, sad postojeći, koji znači postoji. Pa smo si malo, gledali smo, znači, nekakve poduzetnički centar, Osijek, recimo, Rijeka, pa ću samo istaći, iščitavajući njihov sudski registar, za koje djelatnosti su registrirane, samo ću iščitati za šta naš centar nije registriran. Jel je onako to dosta zanimljivo? Znači, nismo registrirani za djelatnosti unapređenja i razvoja poduzetničke infrastrukture. Nismo registrirani za djelatnost izrade studija, izvodljivosti i prijavne dokumentacije za natječaje EU fondova. Nismo registrirani za stručnu pomoć za razvoj poslovanja, umrežavanja i širenja tržišta te za privlačenje investicija. Također nismo registrirani za podizanje konkurentske sposobnosti malih i srednjih poduzetnika edukacijom i unapređenjem poduzetničkih vještina. Također ne radimo istraživanje tržišta i ispitivanje javnog mijenja, savjetovanje u području poslovne komunikacije, djelatnost javnog informiranja,
izrada kataloga, studija, savjetovanje, znači da ne idem sad možda u detalje, ali mislim paradoksalno, barem meni koliko ja to mogu iščitati, znači da trenutno postojeći porodički centar d.o.o. porodički centar CITO d.o.o. Đakovo po sudskom registru ne smije raditi poduzetništvo. Ja bi to tako iščitao onako laički, što je meni ono, ne znam, neko ispravlja kada to krivo gledam, jel? Što je nešto potpuno nevjerojatno ako je to istina. A samim tim, evo, meni je žao što su kolege iz oporbe otišli da mi malo to obrazlože, jel? Meni to, znači, kakav je to odnos prema tom segmentu, ajmo reći, funkcioniranja grada, odnosno kakva je to poruka i nekakva sva priča oko poduzetništva je meni potpuno apsurdna, ono što sam i slušao i kao, ajmo reći, građani i sad kao vijećnik i kroz predizbornu kampanju i sad poslije. Znači, evo, samo sam htio to istaći, tako da, ovaj, zato sam da sa ovim činom definitivno, znači, okrenemo jednu stranicu, ovaj, zatvorimo jedno poglavlje, ajmo reći, te knjige nekakvog odnosa prema poduzetništvu unutar grada Đakova i da krenemo jednostavno naprijed, jel? Znači, ono, ne trebam nešto dodatno obrazlagati da su ono neke općine, neki gradovi, dosta njih, ha, skoro pa i svi, ovaj, tu jako odmakli, jel, sve skupa. Međutim, svaki put počinje nekakvim prvim korakom, ono. Smatram da je, evo, ovo nekako možda tako i shvati da, ono, ajmo krenuti, jel, u nekom tom smjeru, pa, ovaj, dajmo sve od sebe da to profunkcionira, da, ovaj, porodički centar Đakovo, novo osnovani, koji ćemo, evo, nadam se, izrealizirati odmah u idućoj godini, ovaj, bude jedan zamašnjak razvoja gospodarstva i poduzetništva u gradu Đakovu, između ostalog. Hvala. Gradonačelnik, s obzirom da je njemu upućen prijedlog. Ja ću samo kratko. Robert je to vrlo detaljno i točno obrazložio sve što je rekao zapravo. Ja ću se samo nadovezati da, evo, idemo sad zapravo tek 2000 i bit će 2018. kad budemo to realizirali u prvi korak. Nažalost, propušteno je puno vlakova, puno prilika, zadnjih 10 godina je propušteno, no eto, nikad nije kasno za prvi korak. I za prvog slijedi drugi i onda nebrojni uspješni koraci, nadam se. Hvala lijepa. Ja ću kratko se samo nadovezati. Znači, Hrvatska demokratska zajednica i Most nezavisnih lista su potpisali onaj sporazum koji je bio prezentiran javnosti, u kojem je i projekt poduzetničkog centra Đakovo, gdje se kaže osposobljavanje poduzetničkog centra kako bi postao servis poduzetnicima i razvijanje poduzetničkog inkubatora za pružanje pomoći poduzetnicima, početnicima. Znači, slijedom toga Hrvatska demokratska zajednica nema ništa protiv te inicijative podržati. Hvala lijepa za raspravu. Sanja Bježančević, izvolite. Hvala. Ja moram napomenuti da, ako se netko ne sjeća, da je 2015. godine SDP bio apsolutno protiv spajanja poduzetničkog centra i CITA. Naravno, to se pravdalo nekakvim uštedama. Vrlo brzo, 5.6. ako se ne varam, 2015. godine smo dobili kumu za direktoricu poduzetničkog centra bez dana radnog iskustva, ne samo na rukovodećim pozicijama, nego na bilo kakvim pozicijama. Rezultate smo vidjeli vrlo brzo. Ono što je ključno je zapravo da je poduzetnički centar CITO bio gradska tvrtka, utoliko je aktualna tadašnja gradska vlast bila dužna zapravo informirati građane o tome što se događa u poduzetničkom centru CITO, pa u konačnici i o imenovanju kume direktorice. Naravno, sve je obavijeno bilo velom tajni, napravljeno skrivečki, što je zapravo bio još jedan argument u prilog našoj tvrdnji da to je zapravo apsolutno pogrešno i da je to samo pokazatelj svega onoga čime se prošla gradska vlast bavila. Mislim da je tim spajanjem zapravo pokazan njihov stav prema poduzetništvu u gradu, ali i svim onim mogućnostima koje nekakve poduzetničke ideje mogu gradu donijeti. Ja pozdravljam ovu inicijativu, mislim da je to bitno i važno. Sramotno je da smo jedini grad u Hrvatskoj dugo godina koji nije povukao niti jedan jedini euro iz europskih fondova. O nekakvim mjerama koje se tiču gospodarstva, poljoprivrede, turizma i tako dalje, to neću uopće ni spominjati. Nadam se da će poduzetnički centar u budućnosti u gradu Đakovu funkcionirati, da će biti prije svega na usluzi građanima i da ga u budućnosti neće voditi kume i kumovi bez radnog iskustva.
Hvala lijepa za raspravu. Dalje? Nema. Stavljam prijedlog vijećnika Mosta nezavisnih lista u ovako predloženom tekstu na glasovanje. Tko je za? 15 za, protiv suzdržanih. Utvrđujem da je s 15 glasova prijedlog prošao. Sedma točka dnevnog reda, prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća organizacijskog odbora o izvršenju programa i financijskog plana 51. Đakovačkih vezova. Molim predlagatelja obrazloženja. Hvala. Organizacijski odbor Đakovačkih vezova na svojoj sjednici 13. prosinca usvojio je izvješće koje je potom prosljeđeno pred vas vijećnike. U materijalima vjerujem da možda ste i pročitali detaljnije sve što stoji. Vrlo je podrobno objašnjeno točno što se događalo u vezovima, koji dan, tko je gdje nastupao, vrijeme, satnica, lokacije i sve kako je bilo. Ja bih samo istaknuo ovaj financijski dio Đakovačkih vezova. U proračunu su bili planirani Đakovački vezovi sa 2 milijuna i 400 tisuća kuna. Na kraju je ukupan račun vezova završio na 2 milijuna 76 tisuća kuna. Ima ovdje detaljno objašnjeno i na što je potrošeno. Ja ću se osvrnuti na ovaj gornji dio, otkud smo namakli tih 2 milijuna 76 tisuća kuna. Grad Đakovo je to koštalo sve skupa 1 milijun 317 tisuća kuna, ostatak je došao što od ministarstava, što od naše županije, što od Hrvatske turističke zajednice i dio od sponzora. Odmah sad moram reći da zapravo ne mogu biti zadovoljan sa ovim dijelom koji od sponzora dobijemo za Đakovačke vezove. Smatram da su veliki, vrijedni, marketinški atraktivni i da zapravo tu moramo značajan iskorak napraviti u buduće kako bismo od sponzora puno više sredstava dobili za financiranje vezova. Ovdje stoji mala napomena da je grad Đakovo 14. studenoga podnio zahtjev još prema Ministarstvu poljoprivrede za sufinanciranje gastrofesta u iznosu 100 tisuća kuna. Sad u periodu od kad je sazvana sjednica i poslani materijali vijećnicima, ovaj tjedan je to bilo, stigla je odluka iz ministarstva gdje nam prihvaćaju, znači, još 65 tisuća kuna financiranja. Znači, ukupno grad Đakovo će na kraju ispasti da će 51. Đakovačke vezove koštati 1 milijun 250 tisuća kuna otprilike. Đakovački vezovi za 2018. godinu opet su predviđeni na 2 milijuna 400, obzirom na najavljene male promjene oko vezova, što se tiče programskog dijela. Nadam se da će biti uspješni, isto kao što su bili i ovi uspješni. Mogu reći da sve što je bilo zacrtano u programu, sve je bilo izvršeno. Onaj jedan mali incidentić je bio, no mislim da nije zasjenio zapravo veličinu i sjaj Đakovačkih vezova, koji u svojoj punini već 51 godinu, tek 51 godinu se održavaju. Hvala. Hvala lijepo. Prije rasprave opet obavijest. Odbori za financije i gospodarstvo, statutarna pravna pitanja, održali su zajedničku sjednicu i predlažu gradskom vijeću donošenje izvješća u predloženom tekstu. Otvaram raspravu. Nema. Ja bih samo htio prokomentirati kao član organizacijskog odbora. Brojke su takve kakve jesu. Znači, ova gradska vlast dolaskom na mjesta na kojima jesu preuzela je u biti obveze iz organizacije koje su predložene znatno ranije. Nije moglo biti velikog utjecaja. Ono što u ovom se izvješću vidi, da je otprilike procjena 110 tisuća posjetitelja prošlo za vrijeme Đakovačkih vezova. Ja mislim da se tu napredak može ostvariti. Ono čim sam ja nezadovoljan bio, to je oglašavanje, način oglašavanja. Ljudi koji žive na 30 km daleko od Đakova nisu znali za mnoge sadržaje koji su se odvijali. Tako tu možemo napraviti iskorak, povećati broj posjetitelja. I ono što sam htio reći, znači, i uštedjelo se nešto. Sumnjam da je stara garnitura ostala da bi se išta uštedjelo, da bi se išlo do gornjeg iznosa, ali to je moja procjena ovako slobodna. Hvala. Danko Kočiš, izvolite.
evo, svakako Đakovačke vezove kao čuvar nacionalnog blaga koji su Đakovi prepoznatljivi po ovaj katedrali vezovima i po ergeli. Tako da ovaj trebamo svakako te naše Đakovačke vezove kao jedan festival od nacionalnog interesa staviti još više gore u ministarstvu, a i svakako u EU fondove gdje možemo povući značajnija sredstva. Tu isto ono što moramo razmisliti, recimo, drugi takvi festivali su organizirani kao DOO-ovi, kao firme koje rade cijele godine, imaju stalno zaposlene ljude i koji na kraju godine kad vidimo ovakvi grada ne košta ništa, nego rade sa nulom. To bi ono što moramo težiti jednostavno, da ti vezovi tako budu za par godina, da ne koštaju građane ništa, nego da se sami budu održivi. Ono još jedna napomena, svakako kod tih vezova, a i kod svih drugih ovaj nekih aktivnosti u gradu, kalendar događanja. Imamo u vezovima, imate tri odlične, zanimljive neke aktivnosti u isto vrijeme, tako da evo, nadam se da će se za nagodinu savjet da se to što prije uredi, tako da bude. Hvala. Hvala. Za raspravu nema. Stavljam prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća organizacijskog odbora o izvršenju programa i financijskog plana 51. Đakovačkih vezova na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržani? 13 za, 2 suzdržana. Osma točka dnevnog reda, prijedlog zaključka o donošenju plana gospodarenja otpadom grada Đakova za razdoblje 2017. do 2022. godine. Molim predlagatelja obrazloženja. Hvala. U skladu sa opet sa zakonskom regulativom i nacionalnim planom gospodarenja otpadom i grad Đakovo donosi svoj plan gospodarenja otpadom za razdoblje 2017. do 2022. godine. Izrađen je od strane djelatnika ovdje kod nas u gradskoj upravi grada Đakova, u suradnji sa Univerzalom i u suradnji sa Zavodom za unapređenje sigurnosti DD. Zapravo ovaj plan gospodarenja detaljno prikazuje kako nam je stanje sada, što sve imamo, što radimo s tim otpadom i što ne radimo. Detaljno opet propisuje mjere i aktivnosti koje trebamo poduzeti kako bismo se uskladili sa zakonom i sa nacionalnim planom gospodarenja otpadom, što sve moramo iz koje kapacitete izgraditi, koju opremu uzeti i kupiti do 2022. u tom razdoblju do 2022. kako bismo bili maksimalno usklađeni sa zakonom. Samo nam je ovo što tu piše, samo to trebamo raditi. Hvala lijepa. Napomena, znači, plan je dobio i prethodnu suglasnost upravnog odjela Osječko-baranjske županije, sada ne čitam detalje. Rasprava, znači kao i ostalim točkama, odbori za statutarno pravna pitanja, financije i gospodarstvo raspravili su ovu točku i predlažu donošenje predloženom tekstu. I osim toga, znači, bilo je savjetovanje o ovom planu, prošlo je tu razinu. Hvala. Stavljam prijedlog zaključka o donošenju plana gospodarenja otpadom grada Đakova za razdoblje 2017. do 2022. godine na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno 15 za. Deveta točka sadrži tri podtočke. Prijedlog zaključka o usvajanju analize stanja sustava civilne zaštite, smjernica i godišnjeg plana razvoja sustava civilne zaštite. Predlagatelj, izvolite. Opet, u skladu sa zakonom o sustavu civilne zaštite, donosimo i analizu stanja sustava. Opet u samom materijalu objašnjeno je što sve radimo u sustavu civilne zaštite. Ja bih samo rekao da smo ove godine imali i vježbu civilne zaštite provedenu tamo na lokaciji bivšeg Lidla, parkingu bivšeg Lidla na kraju Tesline ulice, koja je uspješno odrađena, i tad sam rekao i opet ću sad tu ponoviti, jedino ono što bi trebali i možemo i napraviti ćemo bolje je oko sastava samoga postrojbe civilne zaštite, gdje nam se zapravo malo ljudi odazvalo. Rezultat je to toga što je zapravo davno imenovana postrojba, neki ljudi su
ostarili, da kažem, mirovili se, neki su otišli van, pa smo se bili dogovorili da bismo tijekom iduće godine ponovo radili imenovanje, odnosno odabir u samu postrojbu civilne zaštite, kako bi to zaista bili ljudi koji bi na poziv u roku, nekom primjerenom roku, mogli se odazvati na neke potrebe. Grad je i u idućoj godini izdvojio sredstva u proračunu za razvoj sustava civilne zaštite, tako da, kao što sam rekao na kraju vježbe koja je bila, pripremamo se kao da će se sutra nešto dogoditi, a molimo Boga da se nikada ne dogodi. Hvala. Znači, ovim podtočkama su imenovani odbori donijeli svoj stav i predlažu gradskom vijeću donošenje zaključaka u predloženom tekstu. Rasprava, Danko Kočiš, izvolite. Par napomena, ovdje u smjernici sam vidio potpala se jedna greška, pod 2.6 postrojbe civilne zaštite piše da je odluka o osnivanju postrojbe civilne zaštite specijalističke namjene grada Đakova 29. prosinca 2017. a to je 2011. pa da ne bi otišao ovo jedna greška. I ono što me zanima tu, najbitnije je staviti naglasak na edukaciju stanovništva. Znamo kako je to prije bilo, ona NNI, ona N, ništa nas ne smije zanaditi, nešto slično i na civilnu zaštitu, da se napravi, bilo bi zgodno djeci napraviti neki malo onako stripovskog izgleda. Te pogotovo isto ono što sam prošli put pitao, skloništa, isto kapaciteti skloništa, postoje pravilnici koji govore na ukupni broj stanovništva. Mi imamo 3 skloništa u Đakovu, imamo tu ispod Mate Korodve, Kinu, ispod Kina i na tržnici, da, ono što su to. Pa evo, to bi trebalo isto vidjeti, to se uređuje, ali ja mislim da su kapaciteti nedovoljni za slučaj neke katastrofe koje uvijek moramo biti spremni, civilna zaštita, eto, važno je. Hvala. Rasprava zaključena. Stavljam prijedloge pod A. Zaključka o usvajanju analize stanja sustava civilne zaštite u 2017. godini na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno 15. Pod B. Prijedlog smjernica za organizaciju i razvoj sustava civilne zaštite grada Đakova za razdoblje od 2017. do 2021. godine. Tko je za? Jednoglasno 15 glasova. I prijedlog pod C. Prijedlog godišnjeg plana razvoja sustava civilne zaštite na području grada Đakova 2018. godini. Tko je za? Jednoglasno 15 glasova. Ovime su iscrpljene sve točke dnevnog reda. Zaključujem sjednicu, neformalni dio. Znači neformalni dio, ako mogu ja prije samo obavijest, jedna, znači tko nije dobio poziv na prijem sutra 22. prosinca 2017. godine u 18 sati, gradonačelnik i zamjenici, vijećnici gradskog vijeća, župani, zamjenici župana, članovi županijske skupštine, saborski zastupnici, političke stranke zastupljene u gradskom vijeću, gradska trgovačka društva, predsjednici vijeća mjesnih odbora i mediji. Sutra, petak u 18 sati. Evo, to je htio reći, ali evo ja imam papir ispred sebe i na kraju onima koje neću vidjeti i onima koje će nas pratiti posredstvom medija, u svoje osobno i ime gradskog vijeća želim sretan i blagoslovljen Božić i uspješnu 2018. godinu. Hvala lijepa. Hvala.